Real talk, bilo kad i s kim god. Real talk, u gradu Novi Pol, Real talk, svaki tjedan novi gost. Puno cuge, prava priča i tražit ćete još Real talk. I dragi naši, dobrodošli u novi Real Talk podcast, točnije 121. po redu, kao i uvijek sa vama Koykan i Dr. Oga. Poštovanje dame i gospodo, srdačno vas pozdravljam na početku još jedne epizode vašeg omiljenog Real Talk podcasta. Bio si jako dobar, moram te pohvaliti ovoga. Pripremio sam se. Pripremio si se, a znaš kaj, danas vrijeme je čudno, pa smo valjda malo svi dao ovoga. Kakva su vremena došla? Kakva su vremena došla kad ne pijemo pive, onda znate kako je. Kako nas je doba snašlo. Prije nego najavimo našeg specijalnog gosta, kao i uvijek, a danas također naravno imamo specijalnog gosta, moramo se zahvaliti našim sponzorima, to su Cobalt Vodka, Nimco Brands, Premium Vodka i Žestica, Zmajska pivovara, prva i najbolja kraft pivovara u Hrvatskoj. Na njihovom portalu iskoristite Real Talk kod za ostvarenje popusta na narudžbu, Monster Energy, Wolt, tu su Zdenko i Franjo sa nama, također iskoristite kodove na Woltu za 5 eura popusta, kodovi su Real Talk 10 ili samo Real Talk, Certified Classic za klasične komade srebrnog i zlatnog nakita te Kasio satova, korak po korak, oprema za svadbe, vjenčanja te catering, Koykan koji nas hrani i Proper Stuff Headshop za sve ljubitelje CBD-a i HHC-a, oni koji se vole opustiti legalno, kako bi se reklo. Sve spomenuto imate dole u opisu videa, linkovi, pa naručite, komentirajte, recenzirajte i konzumirajte. Opet sam ga u šusu, ja mislim, rješio. Vježbam doma, ono, pred ogledalom, čovjek bi rekao, da. Ti postao ko ja sa ovim svojim uvodnim pozdravima. Sa sponzorima, da. Kad ne vježbam, ono, fizički vježbam, ovo, znaš, moram nešto. Kao što smo najavili, posebno gosta danas imamo u kući, vrlo vjerojatno ste ga, ne znajući da ste ga primijetili ili čuli na pjesmama mnogih vaših omiljenih izvođača, vidjeli ga na bini kako vrti tim izvođačima, kako vrti svoje setove, svašta nešto, sa nama je vrh u kući, brate, veliki pozdrav, veliki pozdrav, šapa, brate, šapa. Hvala. Teško mi je razaznati ili imaš košulju ili nemaš ovoga, sve si nekako uskladio. Stopio si se. Da se paterni spajaju. Da, tako je, da, tako se i tetoviraš po odjeći. Da, obučen havajku, onda gledam šta je. I onda cvijeće kao ovo, ono i to. Burki, prije svega, hvala ti na odazivu, hvala što si došao. Hvala na pozivu. Mislim da je bilo vrijeme, evo, nemoj se ljutiti, 120 epizoda, ali... Ko čeka, dočeka, kako bi se rekao. Hvala što si se odazvao u tako brzom roku. Nema frke. Mislim, čuli smo se već nešto, bili prošli, prepošli tjedan, ali ovoga... Prije nego krenemo malo konkretnije, kakav si mi, šta ima, jebote, šta se dešava? Super, radno, sad dolazi lito, pa su turneje i takve te stvari, tako da sprema se za to, jel? Je li to sad ono baš hektično, sad zadnjih par godina, jel? Je, svaki put je lito, je baš hype totalni, zna biti ono zaredat se. Svaki vikend i onda još po 3 dana vikendom, tako da ono bude veselo, provodi se u autu. Živi se u autu, je li to? Živi se u autu, je, granice i to. A čekaj, je li uglavnom sa Vojkom, je li? Da, uglavnom s Vojkom i solo, ono. Znači, znaš i to raditi ono, ovako po ljeti, kad si ti ono... Da. Ujebote, pa kako to uspiješ, ono, i još koliko smo sad nešto malo uspjeli popričati, imaš i ono 9 to 5 job, kako bi se reklo? Da. Ili po ljeti ne, kao... A pa ono, može se uzeti godišnji, a ide se ono junački naš, čeličanje. Poslije posla na bus, na auto, odmah trči pići. Ujevate, bravo. Tako da bude veselo nekad. A šta stvarno, mislim, od uvijek domaćim izvođačima, uvijek si ono gledaš te turneje, naš ono Lil Wayne živi na busu, naš ono i to. Koliko je sad vama, jer vama stvarno ispada, bar ovo što vidim ono na društvenim mrežama i to, stvarno ispada hektično. Mislim, cijelu godinu sad vi udarate uglavnom vikende, jel? Pa da, uglavnom uvijek kad tako neki album ili neko izdanje izađe, onda se zna zaredat masu njih. Zna biti naporno, ali ono, na koncertu bude veselo, isplati se, jel? Nekako ono, napuniš se energijom. Je, meni su to uglavnom izlasi, jel? Ono, radim od ponedjeljka do petka i onda petkom navečer i subotom neki koncert, negdje vanka, negdje po državi, negdje... I onda... Bude ko izlazak vanka, zabavimo se, uvijek bude neka ekipa iz nekog grada. Da, upoznajete razne ljude, niste često sami izvođači, nego je ono line up. Festival je, ili naleti neko, ne znam, ono. od ekipe, sa scene, ne znam, evo sad smo bili u Beogradu, pa je Vikler naletija, pa se podružimo s njim. A, super, tako, da li ste bili u Zapad bazi? Zapad baza, je. Da, vidio sam, da, bilo dobro. Da, rasprodano bilo, kao sa, ono, totalno je. Pogledam, s vama ljudi, koliko? Da, tako je. Bravo, svaka čast. Super je tamo. A to sad ova ljetna turneja, to je uglavnom po obali, ne, dole, ono, idete na more i to, mislim. Pa zna biti ono Srbija, Bosna i tako da nije tako samo more, isto. da, i Slovenije, tako da nije samo more. Ima dosta festivala po Srbiji i Bosni, tako da, ono, iskoristi se i to, jel? Da, moram ovoga svakako pohvaliti jednom prilikom kad smo imali situaciju gdje smo zajedno na MSU, kad smo bili, stvarno vas moram pohvaliti da ste odlični live, stvarno jako uigrano, mislim Vojko, okej, malo više tu nosi naravno show, puno više jevi ga frontman, da, ali ovoga, dobro ste uigrani, dobro ste ono, jel radite na tome kao joj se nalazite ili to sad već ono dosta uigrano? To je dosta uigrano i znamo se mi dogovoriti ovako preko neta, pošto sad u Zagrebu, on je u Splitu, pa kao šta bi mogli na koju stvar, kako ćemo reagirati, ali cilj nam je, i čak i kad se radi muzika, cilj je da to uživo bude hype, da uživo bude, jer od nastupa se živi, nije baš toliko izdanja i toga. Da. Tako da je cilj da kad publika čuje sve to, kad nas vidi, da bude, a moram opet doći na koncert, bilo je super zadnji put. Da se vrti u krug, da budete traženi, da se ono, tražena roba u gradu. Da se tu odbije, pa dobro, ali to je logično, mislim, čak ono je malo zabrinjavajuće koliko izvođača danas ne pridaje važnost live-u, ne? Pa da, live. I koliko se ne pripremi ta live, to je meni ful čudno da neko to ne razumije. Da, mi, znači, čak kad se radi muzika, čak i Vojko kad radi muziku, on gleda kako će to live zvučati, dobro, neke stvari nisu za live, neke su naš, ono, za slušanje, sve to, ali na primjer te neke stvari koje su za slušanje, znamo pretvoriti da su u live verzija, da je ono totalni hype, na primjer, ne znam, Marjan koja je ono down stvar, koja je totalna depresija i crna tema i sve to, izvodimo na beat od Justin Timberlake, i onda to bude kao hajpa, ono. A da, vidio sam, primijetio sam da se vi znate dosta zajebavati, znate neke one, kak se zove ona stvar, ta-na-na-na-na-na. A, Darude Sandstorm. Da, i da ga vi znate ono bacati, da se zajebavati, i Vojko pumpa sklekove, skida se, ovo, ono i to. Koliko je tu tvog utjecaja tu? Pa evo, na primjer, za to što si spomenija, to je baš bila moja ideja, jer smo se jedan put vraćali s nekog nastupa, još je bija i mrak i bili smo baš, ja mislim da smo 2-3 dana zaredali, bili smo ono skroz mrtvi i meni je non stop svirala ta Darude Sandstorm u glavi i preko toga sam samo čuva Vojka ne može i ono bilo je kao, gledaj, ovo se mora odraditi, ovo je takav hype i probali smo i ispalo je ono, i to sad stalno radite ili? Pa da, stalno, to je ono više manje zadnja stvar u setu, prvi put je original, a na kraju kad ide opet samo kao u toj verziji, imamo, ne znam, rođendan se izvodi na Dina Dvornika, ti si mi u mislima, i tako te stvari, ono, znamo kao, čujemo po vokalima, se čuje kako šta bi moglo leći lijepo i šta bi publici bilo, da je ono ultra hype, da nije non stop isto i da nije, da ljudi kad dođu na koncert, ono, ne očekuju neke stvari, jel? Da, da ih iznenadite tu, a opet da ima neki ono dobar štih, nešto, da. Koliko je sad, kad već spomenuo si bio, malta ne živiš u vozilu, jebi ga za vrijeme toga, koliko to isto naporno zna biti? Šta točno? Pa taj tour life. Pa zna biti jako naporan, jer ono, većinu tog... Se ono rađe u nekim trenucima vratio IT-u, znaš, ono... Većinu tog tour life-a provedeš u autu, to je najveći problem, ne znam, sad smo bili u Beogradu i bili smo na granici 4 sata, na 30 stupnjeva, bez iti malo hlada, jer je valjda bio taj neki pravoslavni uskrs ili šta, i onda su se svi Bugari, ono, išli preko granice i to, i ono, zna biti naš, ono... malo te downa, čak i put koncerta i put svega znati biti malo previše si na cesti i sve to, ali kažem, kad dođeš na koncert... Da, najbolji dio svega je nastup, ne? Da, nastup i poslije nastupa, ono malo u backstage-u popit, ovo ono zajebancija i to, ono... Naravno, to je opuštanje, ovaj opuštajući dio. Okej, sretnom sa tom turnejom i svim, možda se negdje i sretnemo, vidimo, naravno, maltretirat ću te u inboxu, da nas ubaciš unutra, to nek ti bude jasno. Ne znam koliko si upoznat s našim malim podcastom, volimo krenuti sa nekom retrospekcijom malo back in the day i to, a tvoja mi ovako djeluje podosta zanimljiva i ne znam koliko ljudi znaju neke stvari, koliko ne znaju, koliko ja zapravo ne znam, pa zato si tu da nam ispričaš ovoga. Zanima me, mislim da si već spomenuo, iz Splita si dole, jel? Sad si neko vrijeme već tu u Zagrebu. Da, 5 godina. Ali korijeni su dole, ne, tamo i to, cijela neka ta glazbena priča je i počela. Čovjek ovak kad te vidi, ne bi baš te spojio sa ovom malom našom kulturom. Negdje sam pročitao, ali djeluje mi da dolaziš iz metal priče, jel? Je, ja sam, ono, kad sam bio u teenage danima, ono, i dan danas slušam metal, jel, i nekako mi je taj, kao zvuči strašno muzika i sve to, ali jako samosvjesna, ljudi se dosta zajebavaju, sprdaju, i volim taj neki kontrast zajebancije i kao, kao strašno je nešto, ali u biti su svi ono, uglavnom je zajebancija, pive i to, ono. Da, uvijek mi je bilo jaka ona slika i kao fanovi Metalike kak izgledaju i onda ovaj lead singer ovoga Metalike ono kupuje u Gucci-u, znaš, ono obučen to. To je uvijek ta zanimljiva jebiga, ali dobro, to je ta muzika uspjeh koji dođe poslije, pa ona. A imaš iz ovoga jedan slavni death metal band, Cannibal Corpse, i kad su ti oni na turneji, vokal ti uvijek otiđe u neki Toys R Us ili tako neki dućan i onda ti kupuje tonu plišanih igračaka koje donira kao ovim, kao se zove, ono, napuštenoj djeci i tako. Da, o domovima. Tako da, ono... To je lijepo, to je... Tako da, taj kontrast mi je ono, znaš, svi misle, a oni su opasni, stetovirani, a u biti kao, svi su bebe i svi su dragi ljudi i sve pozitivno. Pa mislim, ljudi prije svega, i odrasli ljudi kaj naći, pa svi sad imaju blizu 6 banki, ja mislim, tako da, ono... Znam, doslovno cijeli život znam za Metaliku, ono, doslovno kad znaš za sebe, ono, Metalika, Hulk Hogan i Michael Jordan, ono, da, ono, fakat, da, ono. Djeco 90. Da, Dennis Rodman, ajde isto, da, ono, šarena kosa. Ovoga, okej, znači, kreći to s neke te metale, jesi nešto svirao si... A, beja sam u vokalu par, kao metal bendova, ono, derase i tako te stvari, i ono, nekim putem sam došao do elektronske muzike i tu sam se zaljubio biti, ono, u drum and bass. Aha, u drum and bass. A kak je to onda išlo? Znači drum and bass, kak si došao do ovog jebate? Hip-hopa ili trepa više, ali tako? Znači, da, ja sam kao i prije sam ono u početku sam znao slušat hip-hop, ono tipa ne znam, Wu-Tang i Biggie-a. Poslije sam došao na ove neke backpackove, Sage Francis i LP, tako Cannibal Ox i Atmosphere i te stvari. Ali konstantno sam volim kao drum and bass, kao klubsku muziku, volim je i non stop sam je radio. Ja sam, prije nego što sam se zvao Vrh, zvao sam se Implant. Da. Kao bilo je nešto I am Plant, jer sam puno duva, evo i tako. Da, vidio sam to, da. I onda sam, ja sam putovao i bio sam, kao sam se družio s dječacima, oni su bili kao, ko će nam radi mix master, ko će nam biti DJ, pošto smo bili u ekipi, bilo ćeš ti. A jesi se bavio već time, Mixmaster, ono, mislim, nije... Da, radio sam sebi, radio sam nekim, ono, rock bandovima. Ovako kao, ono, rekli bi samouk, jel, ono... Da, samouk. YouTube i to... A, YouTube, čitanje, tutoriala, učenje na greškama, najviše, jel? Najviše, da. I tako to, ono. I, kažem, radila se ta Kiša Metaka i treba im je neko za Mixmaster, ja sam rekao, može... Da, to je nešto malo kasnije. A s dječacima si isto radio? Da, dječacima sam pomagao, sam na Istini i nešto sam Zoniju pomagao dok je radio Kid Rađu. Aha. A jesi njima vrtio kao ono DJ? Ne, njima je Bronson bio, pokojni Bronson im je bio DJ i onda su ušli u band. Onda su imali band dosta dugo vremena. Aha. I kako onda se odvija priča, znači kako je došlo uopće do Kiše Metaka i do kao... Jel bi se rekao da si bio kao službeni član Kiše Metaka ili? Pa, znači Kiša Metaka je bila jedna papijeva ideja koja se na kraju proširila na to što je na kraju nastalo, jel? I Kiša Metaka kad je izbacila prvi album jednostavno nije trebala imati nastupe. Bilo je kao ovo je album, to je to, nećemo imati nikakve nastupe. To je kao bio interni dogovor. Da, bilo je kao nećemo imati nikakve nastupe, jebeš to, idemo samo izbaciti album, zajebancija ovo ono, jer smo kao dosta i slušali i trep ono, tako da je bilo, toga još nije ni bilo, toliko u Hrvatskoj, ono van tebe, jel? Ma nisam ni ja baš. Pa dobro, ali ti si bio najbliže tome, jel? Misliš? Pa 2000, kad je to bilo? 2008, 2009, 2010. 12. ja mislim čak. 12. A ja sam imao neke one par, one malo kao Dirty South, taj džir, nešto, da. Jer mi smo ono slušali bi, ne znam, Gucci Mane-a, Riff Raff-a i tako te stvari i bilo nam je, aj kad trebalo bi malo ovo izgurat na splitski način. I, ali nakon što je album izašao, bilo je toliko ponuda za live-ove da je ono bilo moramo kao. Znači, doslovno je bio plan kao nema nastupa. Samo ono internet. Tako je. Da, ali je to stvarno zaživjelo, jel? To je zaživjelo, bilo je kao, ljudi su non stop zvali na nastupe, ljudi su baš prihvatili taj album i onda smo rekli... A kak ste došli do ideje, pogotovo ono, mislim sad ne znam kako je stanje u Splitu, da li je bilo po pitanju te muzike, ali uopće ono kao ajmo probat ono nešto što niko ne radi, taj trap pa kao ono skurac, bude ne bude kao... Pa... Kažem ti, nama je ta muzika bila zanimljiva, na prvu nam je bilo kao nekako smiješno, ali onda je prestalo u nešto što nas je, stvarno smo počeli voliti, stvarno nam se sviđalo. Ima je taj neki punk moment je imao, ono, bilo je, nije bilo sve preproducirano, nije bilo, tipa kad slušaš ono ranije Gucci Mane i sve to nekako rough i ono raw i to nam se nekako, svidija nam se taj džir. Isto Riff Raff koji je ono kojega boli briga, koji samo ono izbacuje iz sebe što mu padne na pamet. Na dobro, on bi čak mogu možda malo poraditi ono. Nama je to bilo super, nama je to bilo, kažem ti, bija je neki, ajmo reći ono, svjež dah nakon sve ozbilje, svi su bili ozbiljni u tom repu, sve je bilo nešto preozbiljno i onda vidiš tako te likove i onda nam je bilo kao može se zabavljati sa ovom muzikom, možeš raditi ono teme o bilo čemu. Jer i oni sami imaju teme o bilo čemu. Da. I krenuli smo napraviti. To je u biti bilo ono, mi bi se družili kod Vojka i onda bi se ono pilo, pušilo, zajebavali bi i ono, bacili nešto šta. I na kraju ovoga, a kak ste se spojili, mislim, je li to kao bilo planski, ono baš Krešo, Vojko? Taj dio ne znam, ja sam došao kad je to već bilo na pola puta sa prvim albumom, ali Krešo je prije repa. Odavno on je ono bio, ako se ja sjećam, Renamed One, već sam on bio zvao. I nekako se počelo to, kako smo se družili, mislim Split je mal grad, ekip, ono nije kao u Zagrebu da imaš ono, ovdje su metalci, ovdje su punkeri, ovdje su ovi, nego svi su zajedno, svi se družili na materišce ili kocka. Ta neka nazovimo alternativa, jel ono, da. Svi smo bili zajedno i onda je bilo ono ka, doslovno kamo se malo zajebati, da ne stojimo samo doma i slušamo muziku i pijemo, jel, nego ka idemo raditi nešto i to. Nešto progresivno, konstruktivno, tu i tamo, ono. Mislim, vjerojatno na prvu nije tak zvučilo, ali... Pa da, na prvu nije, ono. Ali dobro. Imamo taj moment di se mi moramo, ako se nasmijemo na svoju muziku, onda to prolazi. Ne shvaćamo se toliko ozbiljno, nego kao... Čak ne mora ni biti smiješno, nego kad se nasmiješ ono od sreće šta si napravio, kad bude ha, ovo mora ići, kao. Da. Pa dobar kriterij, ono, zapravo. Jer ono, ne znam, nekako si razmišljam ako danas... Pogotovo ljudi koji su tak duže vrijeme u muzici, naši, sad ideš gađate neke, nazovimo, svjetske kriterije i to, ko da se počinješ gubiti u jednom trenu, možda ne možeš dobiti takav zvuk, možda ne možeš, jesam ovo, jesam ono, a ovo je nekako ono ta, da muzika nije stres, da nije naš ono, naravno da želiš što bolje da to zvuči, pogotovo ti koji se baviš tim inženjeringom, isto ne želiš sad da ide u crveno, da klipa, da vrišti i to, ali kao ono, nekakva ta zajebancija, opuštenost u cijeloj priči. Naglasak je na zajebanciju, znači mora biti zabavno, jel ono. Jer puno ljudi, pogotovo iz te novije, te nazovimo, ajde, trepi, to uglavnom su svi baš, svi imate istu priču, da krene iz zajebancije i onda se u jednom trenutku to full zavoli i onda postane jako ozbiljno ovoga. Da li ste u trenu kad ste, ok, kao rekli ste da nećete bacati, da nećete nastupat kao, ali da li ste u trenu kad ste izbacili taj album, da li ste ono mislili, to je Kiša Metaka 1, je li tako? Da. Da li ste ono kao, znaš ono filmski moment, ono pogledali su i rekli kao imamo ga kao, znaš. Ne, bilo je ono kao, ovo je super, ovo će biti super i onda... Jer nije bilo prije toga, znaš, ne možeš usporediti s ničim, nemaš ono... Pa da, nismo znali kako će ljudi reagirati, jel, i... Mislim, ima tu pozadina, jel, dječaka, Vojko je tu, razumiš, i Oreb je isto tu ubija kroz, ne znam, sinesteti i dječake, i Kreša je gostova na Krek kući, i ja mislim da su ljudi baš najviše poprimili to... baš zbog Crack kuće. Crack kuća, ta stvar je bila nešto što je kao pokrenilo, po mom mišljenju, Kišu Metaka i cijelu priču, jel, ono, više ljudi, svi su kao glume nešto tvrdo, ono, repaju o parama, pucnjavi, a u biti, ono, svi su šmokljani, ono, znaš, ono, svi sidimo za kompjuterom i kao klikćemo, jel, to je to, ono. Dobro, ovo je dosta ovako iskreni opis svega, a je, pa je to bilo, ono, onak, izvan svih okvira, pogotovo ono hrvatskog hip-hopa, repa, ne, nije tako nešto postalo. Mislim, bilo je kao komičnog repa, bio je tu Bolesna braća, znaš, kao to je totalno druga neka vrsta komedije, nije bilo... Nije bilo ovo, pa Jedo Majka je znao biti ono funny, znaš, i to, i dosta ljudi, ali nije to kao, mislim, ono, šorti, ne, zeka, ovo, ono. I to, ali ovo je bilo nešto, znaš, kao... Kao zajebavate se, ali kao full, kao ono, prijeteće. Kao prijeteće se zajebavamo, ali baza je u tome da onaj ko nas zna i onaj ko nas je vidi, a ikad kuži da se zajebavamo. Neće niko pomislit kaj je, ovi idu okolo i pucaju. A nije bilo ono da neka kaj vi brijete, ovo ono i to, kao kaj... Pa čak i nije ono koliko se skužilo, pa čak i nije, nego su odmah ljudi skužili ono kad nas vidiš i sve to bude ono... Ko ne puca on, ne puca Vojko iz pištolja, kad ti je naš. A dobro, Vojko može. Super, pa mislim, ono, zanimljiva priča. Okej, onda se krenulo tu i sad je ono to fakat super prošlo. I šta, kažeš, baš ono, počelo vrvit od ponuda za nastupe, jel? Da, počelo je vrvit, počeli smo nastupati. A šta to više tamo kod vas podneblje ili ono svugdje fakat ono? Čak svugdje, čak su nas i u Srbiji su nas jako dobro prihvatili. Ono, imali smo nastupe po Novom Sadu i Beogradu konstantno, šta je bila jedna anegdota je bila to što smo mi dolazili u Novi Sad, kasnili smo na nastup, bila ono gužva ili šta je već bilo na cesti i dolazimo na nastup i prva stvar je počinje sa hrvatskom himnom, jel? Semplirana. I ja sam bio ono prestravljen, ja sam bio sad će nas neko ono, gotovo je kao. Ali u biti u publici su svi otvorili kišobrane, bilo je tona kišobrana, jer je ono paša Kiša Metaka i svi su otvorili kišobrane, isprintali su novčanice sa našim facama i bacali ih na stage, u Novom Sadu. U Novom Sadu, više. I bacali ih ovako na stage, te novčanice s našim licima i to je bilo kao ono, tu sad skuža kao ujevate, ovo je kao... Ovo je kao kult moment, ono. Da, definitivno, nisam znao za tu. Da, kažem ti, kad sam počeo vidjeti ono prva pjesma, znači, kažem ti, počinje ono sa hrvatskom himnom, ja sam se tresao gore i samo kišobrane počinju otvarati. A koliko kišo, je li ono kao ono 7 ili ono? Ne, baš ih je bilo 20-ak, ono 30 kišobrana je bilo, baš ono kao da se neka ekipa dogovorila, sad ćemo mi otvoriti kišobrana. Jebeno, čovječ. Tako da je bio... Nisam znao za tu priču, fakat ono, vjerojatno ono, onak isplativ moment u karijeri kad vidiš ono kao jebeno, znači ono... Motivirajući, jel, kak bi se rekao. Da, tu sam skužio da ono, ka nije bitno ka proće sve, glavno da je ono, da nasmiješ ljude i da je kvalitetno i da je ono dobro, ono. Super, fakat ono da je. I dobro, ono, nastupali ste uzduž Balkana, bi rekao, jel, ono, svugdje. Dobra kemija bila na nastupima, dobro, mislim, jer i dalje sve to u nekakvim povojima bilo dosta novo, kak je ekipa reagirala na to, kak ste se vi snašli, to je opet, a mislim, dosta, je drugčije od dječaka bilo, ono... Da, ali baš zato što je publika dječaka je dosta volila tu Crack kuću, a Kiša Metaka je bila kao neka ekstenzija te stvari i publika je dobro reagirala, publika je shvatila odmah, a mi smo se morali malo igrat, jer kao Vojko jedini ima tu... Ja imam iskustva sa DJ strane, ja sam tu izad, pa nemam ja tu puno šta... mahat rukama, malo miksati, skrećati, ono, materski. Ali jesi ono malo, jesi malo aktivan, ono, nije da si ono... Da, kažem, ne mogu, nije to sad neko miksanje kao ja na partima miksam pa treba pazit, nego je to ono više za rep i treba ono gasit, palit za publiku, ali morali smo se nekako malo igrati i to je išlo više kroz Vojka jer on ima iskustvo sa dječacima i svim tim i onda je on bio tu neka vodilja e ovako ćemo, onako ćemo i te stvari. Jel? Šta se tiče nekakve kao pripreme nastupa i hendlanja i to, mislim Krešo je bio relativno nov, ili? Rekao si da je nešto repo on prije, on je repa ali... nešto prije, ali ja mislim da ono nije na ovakvoj razini. Jel? Da, Kiša Metaka je bio neki prvi ono veći njemu, mislim. Da. E sad, Vuk... Oreba, njemu on... isto također, ono, on je isto repa. Znači jedin je zapravo nekako najviše Vojko imao tu... Da. Iskustva. S dječacima, ili kužiš, oni su isto, ja mislim, bili ili Menart ili Croatia, rekao, ne mogu se sad sjetiti, ali imali su taj neki status tog nekog poznatog benda u Hrvatskoj, jel? Ko, dječaci? Da. Dola, pa naravno. Kužiš, i onda preko tih koncerata imali bi oni masu ljudi na koncertima i samo u tome, to je malo drugčiji doživljaj nego na, ono, kad ti tako repaš u sobi ili kad repaš, ne znam, u klubu, nekom manjem i sve to. Tako da onda on je znao ono dosta animirati, govoriti šta bi trebalo raditi, tako te stvari. Ono. Super. Dobar ishod je bio, uglavnom je feedback nevjerojatan, ono i to. Da. Mislim, to je bio prvi album, kao taj Kreš. Ok, koliko je bio razmak između prvog i drugog? Ne sjećam se, a možda godinu dana ili 2, tako nešto. Poprilično smo brzo izbacili drugi album. Drugi album je isto bio moment kao, ne znam, ja imam tonu opreme doma i onda bi se znalo džemat u mene. Tipa Nadan je nastao u freestylu gdje su neka moja ekipa i Krešo je uzeo mikrofon, mi bi svirali i onda bi on repao ono, hoću još. Tako par stvari je nastalo dok bi džemali u mene, plus Vojkova produkcija i onda se tako iskombinira taj cijeli drugi album. I on je isto dobro prihvaćen koji prvi, nije bilo onog momenta, a Boljivan je prvi, a ćemo staru Kišu Metaka i tako nešto. Da, dobar feedback se doživjeli s oba. Meni, ja bih možda rekao da mi je dvojka možda malo bolja, ne znam. I opet kao mrvicu modernija, možda malo, znaš, ono, pratili ste zvuk tog vremena, ajmo reći, s tim trepom i to, pa je neka kao možda malo, ono... I to i naučili smo od nastupa, s prvog albuma smo naučili šta bi mogli poboljšati u muzici samoj, da bude bolje live, da bude bolje uživo, da ekipa reagira. Tipa išli bi na refrene gdje ti možeš dati publici da ono pjevaju i da oni repaju i da oni vrište. Možda nešto kao ono malo pojednostavljenije, ali opet catchy ovo ono, dobro, pametno. Vidiš, to je dobro kao ta neka, ono nazovimo kao izraz namjenska muzika, ali za nenamjenska ono, sad je Božić pa Božićna pjesma, nego za evente da ekipa to bolje hendla, shvati i to. Jel rezultat bio taj koji ste htjeli? Pa je ekipa to pjevala? Je, ekipa je vatala, ekipa je znala čak i one neke stvari koje bi bile slabije, nakon par koncerata bi ljudi pjevali jer su bili već na koncertu, onda bi skužili, jer publika onda ima neki osjećaj kao da oni sudjeluju u cijelom tom koncertu, kao da su i oni na stage-u, kužiš, da daš im nekakvu, kako ću ti reći, ono, daš im ono spotlight na publiku, daš i njima se tako sviđa. Da, ljudi vole to, vole biti dio priče i to je uvijek dobar feeling ako možete to izvesti, ono da. Ja ne znam, ja nekak nikad nisam to mogao, nemam pojma. Ne znam zašto, nekad sam kao, ma ne, ja ovo mora ovak biti kao naš, ono. Nešto polupjevno. Ok, ide taj drugi album, je li on isto rezultirao nekakvim live-ovima, je se tu održala ta pomama koja je bila na prvom ili je malo pak usporilo? Ne, čak je bilo još bolje, jer nam se onda i track lista nam se proširila, znači... Duži koncert i nove stvari koje su isto gorile, ono ne znam, tipa Pljačkam turiste, gorila ono... Daj pare, gorila, tako da ono... Na kojem albumu je na drugom, ono Ajme? Ja mislim da Ajme čak nije ni na jednom albumu, da Ajme samo izbačeno. To mi je jebena stvar. Dobro sjećam, To mi je jebena i to sam čuo vani jednom bio i onako ko je ovo kurac, ono baš benga, Kažeš Ajme i onda publika Ajme. I ono, to je to, kao to je refren, 3 riječi, ponoviš 3 puta 1 riječ, ono. A mislim... tehnički, kao možda malo više od 3, ali kao to je trap, ne, trap je jednostavno. Ima taj neki navijački moment, jel, satira refrenima i to publika voli, kao vole im da nije ono previše filozofiranja, da nije, jer kad publika zna čut previše teksta u refrenu, onda oni pogube se i ne znaju kako će dići dalje, ovako im daš, ono, 1 riječ ponoviše 3 puta, i ako je lijepo tempiraš sve, ako lijepo napustiš na sve svoje mjesto, gori. Slažem se, fakat. I jako puta se to iskazalo točnim i ono, u srž, kako bi se reklo. Dobro, ok, ajmo sad ovo triki pitanje. Di je puklo? Šta je bilo? HD je pukla. A čuj, ono, ko veze i ko sve stvari, ljudi idu svojim putevima i to je to, ono. I rekao, možda došlo do nekog zasićenja nešto ili... Jer ono, jer dosta, mislim, nakon toga više manje, Krešo i Vojko najviše su krenuli jako u solo karijere, da. Da, dobro, ti si tu nešto jel, isto, da. Da, oni su otišli u svoje solo karijere, bilo je okej, ajmo kad dosta je ovoga, pokušali su, išli su Krešo je pokušao sa svojim, Vojko je pokušao sa svojim i sad tu je jedna druga priča, jer to kad ti ideš sam radi s nečim, veći je stres i više vremena oduzima i više je posla kad si sam, kad nemaš onu ekipu koja će ti reći može ovo ovako, pa neko ti upadne na drugi vers, neko ode si sam i moraš ispuniti, ne znam, 3,5 minute sam moraš ispuniti i to zna ono oduzet vremena i nabiti ono masu stresa, tako da oni su se više koncentrirali i oduzeli masu vremena. Doslovno nije bilo vremena, jel, za Kišu Metaka, ono. Da. A dobro, mislim, ono sad kaj si rekao i kao solo, kao lakše je kad si s ekipom koja želi raditi, ajmo reći to, ali sjebano je kad si s ekipom u ekipi koja nisu toliko nabrijani i ne želi raditi, onda je opet na tebi možda teže, zato nekako često ko da ljudi odu solo zato, jer ono, u jednu ruku vučeš, pa sad 5 ljudi sa sobom, ne. Dobro, u Kiši Metaka je svake pridonosio na neki način, jel, nije to bilo da jedna osoba radi, a da svi stoje tu i čekaju kad će ta osoba napraviti nešto, ali kažem, išli se okušati u solo karijeri i to baš masu vremena oduzme, samo kritičnost te pojede, jel ovo dobro, jel nije dobro, šta ću sa onim, šta ću sa onim. Mislim, znam ja iz svojih kao drum and bass momenata, kad sam radim na muzici, budeš ono, stojiš 5 sati, ono, kao ajme, ili ovo, dobro, šta ću s ovim, kako ću s ovim, onda se izbrišeš sve, onda ono, kao ajme, nisam treba izbrisati, bilo je dobro, i tako te stvari, razumiješ? Tako da, to odnese vremena i jednostavno nije bilo više vremena za Kišu Metaka, bilo je baš gusto je bilo, evo. A vidiš, uvijek mi je bilo zanimljivo kak je Vojko nakon Dječaka odlučio otići u novi band, nazovimo, u novu grupu, kak nije tu već otišao solo, to mi je uvijek bilo zanimljivo, ono kao, znaš, kao čovjek bi rekao možda se malo zasitio, možda otišao solo, malo da vidi, nekak, opet imaš možda neku kreativnu slobodu u potpunosti, znaš, kaj ja znam, ono. Da, zato što mu je vjerovatno kliklo to, bio je skroz drugčiji džiro Dječaka, nije se išlo ciljano na, ne znam, ono, CMC i Croatia Records publiku, nego je ono bilo doslovno lišene ruke i kakvog pritiska za napraviti pop hit ili nekakav takav hit i onda mu je to valjda leglo, ono, super je, sad ga je opet malo uvatilo to dok je solo da treba hitove malo... Da, dobro, ali mu itekako ide, ne, on uspjeva i zapravo sad nakon tih par grupa ispada da je solo doživio najveći, ono, uspjeh je viga, ne? Vjerojatno i najviše naučio, jer od svih tih... Sigurno. Od svih tih iskustava je naučio šta igra, šta ne igra, jel? A je li bilo tu, mislim, nekakve ono zle krvi ili nešto kad se to raspalo, jeste ono se gledali malo ispod oka i to, ili ste jednostavno fakat ono kao dosta je, brate, bilo, idemo svako svojim nekim putem? Pa ne znam, s moje strane... Jer nije Kiša Metaka predugo trajala, jel ono, par godina? Pa ja mislim da je 4-5 godina, mislim, trajala, ako se dobro sjeća, ne? To je dosta. Ali ono što sam, ono, ja sam, nakon što je to prslo i to, ja sam i Kreši radija i Vojku sam radija, tako da... Da, ti si, ono, miksu si svima njima uglavnom, jel? Da. Miksa sam Kreši neko vrijeme, Vojku još uvijek miksan, ja sam izbacio neke svoje stvari sa Krešom i s Vojkom i tako te stvari, tako da... Kaj, više je bilo kao ono, okej, idemo svak svojim putem, to je to kao. Ali ono, na dobroj nozi, kak bi se... Da, a i još ono, upali su jedan i drugi su upali u djecu i žene i tako to, tako da ono, to isto, kad imaš dijete, nije baš da imaš vremena za zajebanciju i to, jel? A dobro, da, ono, radiš konkretnije stvari i ovo, ono, a kak ste, ovoga, onda kad je to sad Vojko odlučio kao, ono, je li to bio neki razgovor, ono, kao krećem sad ozbiljno u... Jer ono pričaju tu i u podcastu da je nakon jedne nove godine ili šta išao programirat. Da, znači to je bila situacija gdje on radio na tom albumu i radio jako masu dugo i bližio se kraj, bližilo se vrijeme da se to završi. Ja sam u taman dovršio mix i master I on je mene bio nazvao i govori ka, jel mi možeš dati neki savjet koji programerski jezik da počnem učit, da je ostao doma ono, za novu godinu pija viski i učija programiranje, kao mislim ko to je, kao ako ovo propadne, kao idem nazad u ured, jel? Međutim, je prošlo super i... Ma da. To. A jel ste imali taj dogovor nakon Kiše Metaka? Koliko je nakon Kiše Metaka on izbacio prvi album? Par godina, ili? Ja mislim da je par godina, ja mislim da je Krešo prvi izbacio album. Da, ja mislim da je. Da je Krešo izbacio album i onda je nakon nekog vremena i Vojko izbacio album. Jel to odmah bio neki dogovor kao da mu ti radiš taj mix i master, ti si baš bio u tome reći. Pa, ti si sad već duži niz godina to radio, ti si sve za Kišu Metaka radio. Da. Sad i čak je nešto si rekao. Ovo ono, ali u kojem trenu si se ti baš kao ozbiljno primio toga? Pa nisam ni još, jel kao, uglavnom radim ekipi s kojom sam dobar i ono kao Volko radi Backflashima, ovo među iz Backflashima. Ono kao osvajate nagrade, ne, nije kao da se igraš baš ono, ne. Pa kaže ti, meni ti je ta muzika i cijeli taj, sve to oko muzika, ja to više gledam ko neki hobi, nešto što ja volim raditi, jel? Tako da čim ja to počnem gledati ko neki posao, tu moraju biti neki kompromisi i te neke stvari. I onda ja to volim zadržati na nekom hobi momentu, ja ću napraviti najkvalitetnije što mogu, ja to napravim i sve, jel? Ali ne želim sad ići okolo i tražiti, znaš, jel ti mogu ja napraviti mix master, traži nove klijente, jel? Radim uglavnom ljudima, tipa Vojku, Backflashima sam sad zadnji album radija, Džomli, kažem, Kiši Metaka, Kreši, volim raditi svojoj nekoj kao ekipi. Kor nekoj, da. Znači nije da si pretežno baš work for hire, a mislim, jel tipa... Ako mi neko pošalje nešto što... javi i sviđa ti se... Da, ako je nešto zanimljivo, jer ja dosta volim, kad kažete, tu čudnu muziku, ja volim, zato sam bio zapeo, kad sam zapeo za rap, sam zapeo za taj neki backpack rap, jer je bio skroz drugčije od ovoga šta sam do sad čuva i onda kad vidim da je nešto drugčije, da nešto ima svoj neki, čak ne mora ni biti, može čak biti trap, ali da ima nešto u sebi, da je neki, da ta osoba ima neki klik, da ima nešto svoje, onda da mi je gušt poslušati, onda napravim ono. Samo da je drugčije, samo da je nešto novo ovoga. A dobro, ja sam mislio, vidiš, da si kao malo, kao dublje u tome, da se baš želiš baviti tim, da kao ono... No, pa radija sam ja, samo kao karati, radija sam nekim bendovima po Balkanu, nekim iz Italije i tako, to sam sve to radio, ali to su sve neki manji bendovi, neke manje stvari koje se kao, ne čuje se baš za to, ali meni je to iskustvo, naprijed radi s bendom je skroz druga stvar, radi mix master nego radi mix master na nekoj matrici. Naravno, instrumenti, pičkima. To je ono, ajme majko mi je to bilo, tu sam tek skužio koliko je na bitovima lakše raditi, nego kad ti dođe pa moraš live bubnjeve namištati, tako te stvari. Ali kažem, ja sam uvijek bio, ne želim živjeti od muzike, ja ću lijepo naći posao koji me najmanje živcira i onda muzika može lagano kao hobi ići. Tako da ne ovisim da sam... Dobro, ali koliko ja smijem primijetiti, dosta dobro ti to ide, ne? Muzika i od samih angažiranja do evo tog, te produkcije, do ovo ono... Pa da, ja se time bavim, evo, koliko imam, sad ću 40, a od svoje tipa 16. godine se bavim elektronskom muzikom, tako da imam, kažem ti, uči se na svojim greškama najviše, i pokušavam uvijek pratiti nešto novo što se događa, bar što se tiče tog zvuka, kako bolje napraviti sve to. Konstantno slušam, uspoređujem, gledam. A jesi koliko si samokritičan, jesi perfekcionista ili... A je, zna biti... Znaš ga zakomplicirati, a? Je, zna biti da se provede par dana na jednoj stvari i onda bude u jednom momentu samo treba let go kao. Idemo kao. Obavezno. I prespavat, fakat treba prespavat, jer se uši već izmuče, čuješ puno stvari koje fakat niko drugi ne čuje, ali ti čuješ. Ti provedeš 5 sati mijenjat nešto što neće niko čuti. Niko čuta, tebe užasno kopka. Da, živcira i kopkate i ne znam, ne možeš spavati, onda se probudiš u 3 ujutro, onda pališ kompjuter i onda ma čekaj samo ovo još. A dobro, gledaj, s obzirom na osmijeh koji imaš dok pričaš o tome, znači nije strašno, znači voliš taj dio isto mazohizma. Da, točno to volim, sam sebe muči to. Ja sam to mrzio, ja sam to full mrzio kad sam nešto kao radio tu svoju muziku sam, malo se isto tako igrao, miksom i masterom. I onda mi je nevjerojatno bilo kad sam jednom skužio di ono, doslovno sam se izludio i onda sam od muke ono zaspao fakat i ujutro se probudio i otišao van na cugu, ono kad sam došao doma i kad sam čuo ono ko da totalno drugu stvar slušao. Ko da ono, samo sam trebao odmoriti zapravo ono i uho i mozak i kako ti počinješ percipirati stvari ono, ne? Da, tebi se uho u roku 5 minuta ti se već navikne na to što radiš i kad, ono što sam ja skužio kroz iskustvo, jako je bitno raditi pauze, jel? Da. Ono, napraviš, radiš na jednoj stvari, onda udreš pauzu malo da ti se uho odmori, onda kreni drugu stvar raditi. Pa se vratiš na prvu, pa... A dobro, vidiš, ja ne, meni je to ono, prezbunjujući mi je. Ja imam sistem, imam tekice sa kemijskom i onda zapisujem di šta, kako. Koji doktor isto. Ja, sa tekicom. Notepad, ono, se izgubim se u notepadu i zaboravim da sam sejvan i negdje nešto, jel? A vidiš, zanimljivo, radim ja pauze, čak sam si kupio svjetlo koje baca svjetlo na tipkovnicu i koje je tempirano na sat vremena. I onda kad mi se ugasi, znaš ono, kad ti alarm zvoni kao, ajde idem još malo završiti, ali ovako kad se ugasi, natjeram se baš da se ustanem i onda. Ali vidiš, kad se vratim, nastavim sa istim projektom. Ne odem na neki drugi, jer što on kaže, malo bi mi to zbunjujuće bilo, jer uđem ovdje u ovaj kao mood cijeli. Sad, čak ovo prvi put čujem da neko ode... Ja hoću skroz zaboraviti to što sam radio, hoću skroz izbrisati iz uma, iz ušiju, tako da kada ja ponovo otvorim projekt, onda čujem šta ne valja i kužiš, ne, imam ono, ko da imam frišku, ko da nanovo slušam i onda, aha, ovdje sam sjebao i onda moram popraviti. Vidiš ovo te nemaš uroda, fakat. Zanimljivo, ali to je sigurno naš, ono, dosta subjektivno, kako ono koji. Jer ja kad bi otišao tako gotovo, ja bi se izgubio, baš ono, meni je, onda mi se pomiješa i... Ali treba pauza, samo kad bi se ja onda trudio ne raditi opće, nego samo ono, poslušati kao to je to, pa se primiti posla poslije. A imam neki onaj čudnu neku obsesiju da moram završiti odmah, ono, ne znam zašto, ono. Ali to je čak i dobro, jer naprijed ja znam raditi, ono, na nekim stvarima po godinu dana i nikako da ih završi, jer kao, ali ono što sam skužio u biti je ideju izbaciti odmah, napraviti aranžman odmah, to odmah izbaciti. Šta se zvuka tiče, to možeš kao lickati, ali ne svi se pretjerivati. Ne smije se, treba uvijek zadržati nekako to originalno što si napravio, samo napraviti da to zvuči malo bolje. Ne sad ono ubijat ove frekvencije, totalno ubijat ono, jer zna se dogoditi, to mi se čak u početku događalo, gdje bi ja napravio kao ide radit mix i master i onda sutra poslušan i onda užasno je kao, katastrofalno je kao ono. A vjerojatno nije. Opet vratiš na verziju 1, znaš, otvoriš version 1, idemo iz početka kao ono. A vjerojatno nije, samo si samo kritičan, znaš ono, jer ti tipa da meni pustiš, ja bi sigurno ujebote, znaš ono, ali jebi ga ti kao umjetnik uvijek znaš šta hoće, znaš ono, i u trenucima se znaš baš zanjet, ko ovo i onda odiš u pizdu materinu, kako bi se reklo, i onda ga vratiš od početka, a nekad znaš ono, se zadovoljiti, zapravo, dobro, ne bi to rekao za tebe, ali kao da se zadovoljiš nekim minimumom, da. Jer meni je nekad ono, tipa, baš kad si spomenuo, evo, Gucci Mane, ovo, ono, ja sam obožavao kod njega di ono, čuješ ga kako ono diše, čuješ ga kako mu lanci klepeću, čuješ ga kako ono rokće, ono, znaš ono, čuješ ga svakakvim, ono, čuješ u bekovima kak kašlje, a nije kao ono, to ad lib na ono I smoke a lot of weed, nego ono lik zakašlje usred ono rečenice. U studiju ono. Da, u studiju ono. I to, i kužiš, to je meni kao nekako muzika mi je s te strane bila zanimljiva, ono, znaš kao. A opet s druge strane kad neko baš ono bude, ne volim nužno ni preispred produciranu muziku. Treba ostati malo tog roka. Malo treba, pogotovo u tom nekom repu, nazovemo to repu, koja je takva vrsta, ono kao Rihanna, okej, znaš da Britney Spears, Rihanna, Usher i budu ono, ali kao Gucci Mane ne želim čut, brate, na najboljem mikrofonu, nego u nekom trap house-u. Ne, super, svaki put kad bi iša pušta Gucci Mane u klubu, naš no, waveform, svake trap stvari, ono kocka, razumiš, sve puno, a Gucci Mane, ovako ono 20 decibela tiši, ovako, sve ovako, ne možeš umiksat uopće, ono moraš pojačavat skroz okolo, ono. I onda ga čuješ još jače, sve kao... Da, i ovoga, znam da ono bi znao klipat car kad bi ono svoje one pepove, ono sve ono, ide u kurac, ali jednostavno je imalo neku ono... Pa zato je ono imalo super. Gledaj, meni je ono s tehničke strane, zato što to volim kao raditi, lipo mi je čuti ono neku Britney Spears ili nešto na, tako, da je ono ispolirano do boli, da je ono semplo, da je sve čisto, da je sve top, ali opet kužiš, kad ti pustiš tako nešto u klubu, to ne benga toliko, to nema taj neki moment živine, jel, ono, da. Vidiš da je, čuješ da je ispolirano, ono, Meni je bilo brutalno kod nas, ono, baš to što si sad pričao, Britney Spears, ono, bla, meni je bilo super kad su se pojavili ovi, trap cajke ovi džiri, tipa ono elitni odredi, Cvija, Rasta, pogotovo Džala Buba. To je bio ono zvuk i baš ono što se tiče efekata, miksa, mastera i to, stvarno zvuk koji ono ne mreš vjerovat, kao ono note se spajaju, tonaliteti, ovo ono, baš je zvučalo ono brutalno dobro isproducirano, kao ne? Da, to oni kažu ti, a ja mislim da je to, viš, znaš, ono, kad imaš para i sve to, onda ideš u prava studija i to se polira danima i tjednima. Ali uglavnom ljudi koji znaju svoj posao, jel, koji su radili takvu muziku cijeli život i onda su samo došli i samo znaju šta treba napraviti. Ono. Pa da, ali zapravo, naš, ta muzika ne postoji cijeli život, ona postoji par godina unazad i onda je zanimljivo, zapravo oni su stvarali pravila u biti, to je ono zanimljivo. Pa to je čak i kod trepa, jel, jer prvi put kad se trep pojavlja, kad trep postaje neki boom, ja kad bi to slušao, ja bi ono, vidiš tu tonu, kak, ne bi reka grešaka, jel, nego ono, vidiš kao tu tonu tih nepravilnosti koje su danas postali standard, ono, distorzirani kikovi, basevi koji ono prde, ono, ajme majko, sve speštano, sve prekompresirano, preglasno, jel, i onda kad gledaš, ko ono, s tehničke strane gledaš, čekaj malo, kao, a sad je to standard, sad je to ono... Da li je nevjerojatno, kužiš, fascinantno mi je da prije u nekakvim, ono, evo da nazovimo, evo, bubnit ćemo, Trem Eleven. I sada ima ono distorzirane vokale koje idu u crveno i da su ono kao, ti bi, svaki slušatelj bi rekao ko je ovo kurac, kao ne? I onda dođe Fox i ona stvar, znaš da imam soze, cijela stvar je tak. I kao, ja sam siguran da ne bi bilo bolje da je kvalitetno. Dinamično, pa evo ti onaj... Kao se za njih mali, ex-extentacion, šta je bija, ima onu stvar, fuck with me, ovo, ono, to je cijela stvar je u klipu, ono, sve, ono, nije crveno ljubičasto, ono, koliko ide, razumiš. A zvuči super, taki Fox, on zvuči super i kao da je to čisto i ono sve ne bi bilo tako dobro. Tako da, kažem, ne bi ti ja reći da je kao neko kršenje pravila, jel, nego vidiš kao ono... Stvaranje novih. Ali je stvaranje novih, jel, ima to kao pravilo u muzici, da nema pravila, jel? Da nema pravila, da. Ali opet kao, ako hoćeš neki radio, ako hoćeš neki HRT, moraš opet naštimat muziku, da ti to zvuči dobro na tome, jel? Ja kad radim muziku, kad napravim mix i master, onda slušam na TV-u, imam onog... sranje USB zvučnike, pa na njima, pa na jednim slušalicama, pa na drugim slušalicama, pa na mobitelu. Ne mi reci, zanima me jedna stvar, da li na televiziji slušiš? Da. Meni je televizija jako dobar ovoga pokazati. Sve šta ima zvučnike, na tome poslušan, ono ima neke glupe Bluetooth zvučnike što sam dobio na nekim iskonoj nagradama, Rock Live, i onda na tome slušan, ono u WC-u. Bilo, ono, samo probavam, gledam, i dok nije svugdje dobro, dok nije svugdje jednako, dok stvar ne gubi čar na nijenome, ono, mediju, on dotad kao radim. Mislim, ne mre kao baš, ili ispravi me, ali kao ne može baš svugdje isto zvučiti. Može. Samo trebaš namještat, ono. Jer kužiš neke stvari koje ti na monitorima čuješ, nećeš čuti na TV-u, jel? Ali čućeš ih na slušalicama možda, jel? I onda možeš te sitnice, možeš samo namještat, lagano ih kompresirat, multiband kompresori, ubijanje ovih rezonantnih frekvencija i tako te gluposti. I možeš napraviti da se ne gubi, kako ću ti reći, čar, ono. Nije da ono dođeš na TV-u da je snare tš, a na monitorima je tf. Jel, kad moraš na te stvari paziti da je odnos svega jednak na svemu, jel, kao normalno da na TV-u nećeš postići zvuk sub basa kakav je na monitorima ili na subu, jel, ono. I onda na kraju dođeš na razglas u klub ili nešto i onda kad tu pustiš, onda te tek čuješ, jel, kako meni je kao uvijek bilo ono, kad bi radio tak nešto, ja sam se uvijek ciljao kao da zvuči dobro na... ajmo reći, mobitelu, na ono, sluškama, na mobitelu, slušaš, čak i na mobitelu, ono, zvučnik i telka mi je bila, ne znam zašto mi je neko bio rekao, ne mogu se sjetiti, mislim da je čak pokojni Miro Vidović rekao kao, ono, da probaš na telki vidjeti kak ti ono, i to, i kao, I meni su uvijek ovi S-ovi, znaš, ovi D-S-erdi, to mi lipalo, to me tako iritira, ono, i baš ga full čujem, ono, znaš, baš mi je naglasak na tome. A ima ljudi koji uopće, znaš, ono... Da, ne čuju to. Da, da. Vojko je slab na deser, ja kad stavim deser, onda Vojko nema, makni ga. Ozbiljno? Šta, hoće da se čuje? A je kada, valjda, da mu je prirodno, kao, jel? Ali onda se to mora malo s druge strane, jel, ono, da ne iskače previše. Da ne iskače, to je problem bilo. Uvijek ono na kraju kad ga ono nakon vidiš one... Da nije jačeo hi-hatova i tako te stvari. Da. Ali da, TV, jeftini USB zvučnici, ono mali, glupi, mobitel isto, pogotovo je najveći problem je kod toga da znači, visoki i srednji ne pršte, a da se bas, ako se ne čuje sub, da se bar napravi dio tih rezonanci, svega toga da ima basa na mobitelu, da ima basa i na TV-u, jel šta će ti... Hip-hop bez basa, nema gruva onda. Baš ono ravno je ono... Ne možeš sve u sabove staviti i onda kao očekiva da će ti ljudi na TV-u kad to čuju, razumiš, evo ne znam, ja sam nedavno uzeo neki skupi TV i on nema uopće baseve, jel? Ne može baviti. Eka, on je samo TV, on je napravljen tu da ti spojiš neki Bluetooth. Samo TV. On je napravljen tu... On samo programe vrti, ono. On je tu napravljen da ti spojiš neki Bluetooth zvučnike na njega i da tako puštaš muziku, jel? Ili ima ono utičnice za zvučnike, one činčeve, jel? Ali u tome je baza da ti kad radiš tako neku muziku koja je jaka na basu, da se taj bas može čuti na sistemu koji nema bas, tipa mobitel ili... Da. To je možda jedan od gorih problema i taj da ne stišeš previše da se te visoke i srednje ne pršte previše. Ja ti imam jedan trik, na primjer, kad sam gotov s miksom, onda slušam na najtiše, da čujem šta se najviše čuje. Kad slušaš na jako tihome, onda čuješ šta najviše izlazi svega. A... Nakon toga slušam na najjače da im šta pršti u ušima i šta boli za uši. I onda tako lagano... Kao na slušalicama ili... Ili na slušalicama i na monitorima. Ali je neka fora uvijek, ono, gdje god bi ono naletio tako ili ti pričao si s nekim ko zna, uvijek su govorili da se miksa na tiše, ono. Da. Zato jer malo bolje čuješ. A ja osobno mislim, ja baš volim glasnu muziku slušati. Baš ono, fali mi ono... Ovdje je bitno samo da muzika ide, to je, ne može funkcionirati bez muzike. Nema šanse, samo kak ja volim reći, dok radim nešto da me u pozadini nešto kak ja priči, samo mi je to. Golica. Ja kažem ti, znači miksam na tihome i onda kad sam gotov s tim raspalim ga dok mi ne počne nešto smetat. I onda kad mi počne nešto smetat kužim, ok, sad to treba popraviti jer računam da će ta muzika biti glasna na koncertu. Jer ne možeš ti, kad non stop miksaš na tiho, znati se dogodi da ti ono tipa, ne znam, baš pršti tamo negdje oko 4 kHz ili 2, tako nešto da ti baš smeta i onda lagano kad to namjesti, onda je to, ja mislim. Pa dobro, znači imaš nekakve male trikove koje ti pomažu ovoga. Da. Sad već ono, pogotovo sa Vojkom najviše radiš koliko sam uspio primijetiti, već vjerojatno sad znaš šta njega loži, šta mu sjeda, šta ne, ovo, ono, tako da je malo bezbolnije možda, ono... Pa je, ali vide više manje automatski, ono, kad znam kako šta ti, ono... Da, a jel imate ono momente da možda malo eksperimentiraš negdje, da vidiš, ono, naš... Ja ti njemu uvijek napravim onako kako bi ja ti ja, da ide od prilike, i onda ti on meni, ono, smanji ovdje hi-hatove, pojačaj malo snare, i to je to. Nema nekog previše, prevelikog feedbacka, nije mi još... Posla stvar nazad i reka kao ono što si napravio. Da. A dobro, već dugo jako radite, preko 10 godina bi ja rekao, može i više, ne? Već ste sad fakat u igrani, jevi ga i to, a i ono, posto si pravi zanatlija, kak bi se rekao o tome što radiš. Da, sad već znaš gdje cipele pucaju, ne? Da, to je to. Pa dobro, ovoga, a vidio sam, to negdje kad sam gledao to doma uglavnom, tu radiš, imaš sobicu neku, nešto, jel? Da, čak nije ni ono... tretirana, audio ni ništa. Da, to mi se sviđa što sam vidio kao ono manje više filozofija, ne? Jer nekako u jednom periodu kad smo se malo to svi počeli, jer ono, ne znam, ja znam repera koji nije u jednom trenu postoji vlastiti producent, ono, u smislu vokala i to, zato što, ne znam, možda radi novaca, možda radi vremena, radi načina rada, ovo, ono. U jednom trenu je jako puno ljudi imalo, a ono, nazovimo studije, nekako tako i to. I sjećam se da su reperi koji su snimali kod tih ljudi, da je jako često bilo kako to izgleda, kao. Da. Ako ti imaš ovakvu onu ploču sa onim 520, a koristiš samo za pojačavanje ovu, znaš ono kao, ali opasno uvijek ono, ajme slika i kao di ja kao gledam ono mudri, kao slušam, znaš ovo ono. I onda je tvoja zapravo filozofija ovo što sam uspio, negdje sam pročitao, ne mogu sad točno sjetiti di, i kao da ono manje i više, da ti zapravo ne treba nužno sva ta aparatura. Mislim, ja stojim iza one da je najbitniji instrument uho. Da, znači, okej, možeš imati studija, ali po mom mišljenju, ako ti ne snimaš bendove, ne treba ti studija, ono, mislim, kužiš. Digitalna tehnologija je došla na toliki nivo da doslovno čak neke analogne stvari ne mogu zamijeniti digitalno. Znači, oprosti šta te prekidam. Danas sam bio sa Macolom, znaš za njega. On kaže, i on i ja imamo iPhone. Kaže da doslovno možeš spojiti, snimat vokale na iPhone. Da. Kaže, doslovno možeš spojiti zvučnu, mikrofon, sve, i kaže, solidne, kaže, vokale, sirove koje ti poslije umiksavaš, on zamisli jebati. Zamisli jebati. Još ti masu tih, ono, mislim, mrzim tu riječ AI, jer to je sve više manje machine learning, ali imaš tih VST-ova koji ti sami izračunaju, ono, rezonantne frekvencije i ugase ih, ono, dokle god ti hoćeš, tipa taj VST Suit 2, kojeg je ono, postaje mi obavezan jer na svemu da... Dobro, sad NASA to ono... Ali hoću reći da postoji te digitalije koja nikad nije postojala i nikad neće postojati u analognom svijetu, jel? Ne kaže da je analogno užasno, i ako ti znaš raditi na analognom, i ako ti znaš svoj alat, i ako ti dobro čuješ, ti ćeš dobro napraviti na svemu, jel? Ali, ne znam, s moje strane meni je uvijek bilo beskorisno trošiti pare na studio i trošiti pare na sve, meni je bilo dobro da... Ja znam kako mi prostor zvuči, ja znam šta mi izlazi iz zvučnika, dosta radim, dosta uspoređujem sa muzikom koja se izdaje i koja je izdana i sve to. I treniram uho, ono, znaš. Znam kad nešto krivo zvuči, znam di treba smanjiti, znam di treba pojačati i tako te stvari. Znači, najbitnije ti je uho, tona ljudi, radi na laptopu muziku, jel, pa mislim, kužiš, ali vanje je to već jako dugo, ono, da. Ja znam iz tog elektronskog svijeta, masu njih radi na laptopu, izbacuje stvari na labelima i onda dođu u klub i stvar zvuči brutalno. Da. Tresete bas, visoki i srednji su taman obuzdani da te ne bole uši, vibe je i sve tu, jel, tako da, ono, ja nemam potrebu, kažem, ono, ja ne snimam bendove. Meni ako band neki pošalje da im radim mix master, već pošalje u trakama gitare i sve to, oni su već snimili, tako da ne treba mi mikseta od 50 kanala. Možeš ti i ovako pojačati. Mogu ja tako smišen pojačan i to je to. Sa scrollom, znaš, ono, da, ne trebaš ove. Tako da, trebaš znati svoj alat i, kažem, to manje više, čak i kod VST-ova, ja sam počeo koristiti ono jedan equalizer, umjesto i prije se stavlja 5, 6, pa onda disam šta napravi, pa ovo, pa ono. Šta manje, tako da imaš veću kontrolu, i ako ti dobro znaš i kompresor, i equalizer, i gate, i sve te stvari šta oni rade, ti znaš šta radiš, jel, ono, i kad ti znaš šta radiš, onda ti je sve lakše, ono. Pa da, a to si rekao na početku, to je ono samouk, jel, DIY, kak bi si rekao, spika, a kak to, šta te navelo na to da ideš do te mjere to usavršavati? Pa moja produkcija, jer sad radija muziku, onda bi je čuva negdje drugdje, onda mi je bilo kako? Kako meni doma zvuči dobro na nekim Sony zvučnicima, koje sam tada imao neku Sony liniju, di sad to spojato, nisu bili ni monitori ni ništa. Ja bi došao u klub i zvučalo bi skroz drugčije, kao nije ovo stvar koju sam napravio. Ja sam počeo ulaziti u to i istraživati i ono, u tom klubu Kocka sam ja volontirao jedno 15 godina, tu sam ono bio i tonac neko vrijeme. Tu u Splitu ona legendarna Kocka. Da, legendarna Kocka, da, tako da sam tu radio. Još uvijek to radi? Radi, sad će se kao taj cijeli dom nešto preuređivati, pa ćemo i šta će biti. Ali tu sam radio i organizirao sam događaje i ono, tu sam imao priliku kao doći poslušati svoju produkciju na nekom velikom razglasu, mada i ta Kocka nije baš poznata po nekom dobrom zvuku, jel? Ali uvijek bi uspoređivao, bi gleda, i bila je ta neka starija ekipa i tonaca i sve to što su mi ono davali neke savjete i probaj ovo, probaj ono. Nikad nije bilo moraš ovo ovako, moraš ovo ovako, nego je ajde probaj ovako, ajde probaj onako. Dosta gledanja tutoriala, čitanja, ono, doslovno sam printa, ono PDF knjige sam printa i onda bi čitao to, zapocrtava, zapisiva i tako te stvari. Znači bio si ono adamanta, kako bi se rekao, da napraviš, da se nađeš u tome. Da, zanimalo me isključivo radi mene, imam taj moment kao ja, to mi je ono, i kod posla i svugdje, ako nešto ne znam, a želim napraviti, onda ono, cili se unesem kako to napraviti, ja to ne znam i sad kako to napraviti, onda naučim, jel ono. Bravo. Moram kao. Ja sam slagat ormare, ono, zato što sam mora. Što Ikea ima. Lažne upute, ono, sve sjebu, evo. Da sjebeš da kupiš novo, da njih platiš, ono. Da, dobro, naučio sam dva ormara, tako, kroz dva ormara sam naučio sve, tako da... Da, kao miješao sam ta dva, kao, znaš, ono, ali dobro, dobio sam na kraju kaj sam htio. Pa odlično, pa mislim... Vidio sam ono, dobili ste sad, opet ste se skurčili na Porinima tamo, ono, možete malo i drugima ostaviti, ali dobro, i vidim tebe sa Porinima i to, da li je to nešto, da li je to za zvuk, za miks isto bilo ili... Pa da, kao ja sam kao producent isto na albumu, jer kao to spada pod produkciju, ali dobro, to je Porin je ono, jel, za ono reći baki i tati i mami, ono, kao je dobija sam Porina, jel, oni znaju šta je Porin. Ostali baš i nije brigak za Porin. Pa dobro, ali kao jedino zapravo u Hrvatskoj priznanje. Pa da, neki hrvatski Grammy, ono, ajmo reći. Pa, jedino da, ne znam šta drugo, ne. Dobro, mislim, kao, nisam... Diti, jel ti doma, ono, stoji i drži vrata ili kak je, ono? U kutiji doma, negdje, ono, spremljeno. Čega ne pokazuje, ono, jel? Tako da, ono... Mislim, znaš da kamere rade i to. Da. Ne pitam da ne bi bilo. Pa dobro, ali kažem, meni, nama, evo, ko ono, spektatorima, fanovima i to, meni je uvijek jako drago kad neko iz naše branše nazovimo svoji. Meni je to baš, zato kaj, je li iko zna ko je bio prvi hrvatski reper koji je, ili album, ili šta god, koji je osvojio? Mislim da je do Majka dobio, ako se ne varam. Nisam siguran, ali ono... Ili je? Ja mislim... Mislim, ako nije, onda ne znam, ono. Znam da su Trem Eleven bili repali nešto, da su oni najavljivali Porina nekoga, pa da su tu bili kao, vas nije briga za nas, neki moment. Bacija je ovaj target, neki freestyle. Toga se sićam, to je bilo davno prije. Onda je nešto ono davno, je u Elba Hati došao nešto američkom zastavom, ono je. Eto. Je isto nešto, ali nije ništa svoji, on je samo... Ne. A, samo je došao, evo. Buntovno došao, da. Ne, mislim, evo, na primjer, ove godine su bili Kukusi nominirani, Grše, tako da, ono, kao pomiče se, meni isto drago da ono... Ali gle, ono... Ali bio je, nedavno jebati, to bismo trebali potražiti. Sad, kak je uvedena nagrada za hip-hop, klip je neki izašao kao odnos Porina prema hip-hopu. U Rikverc ne znam koliko, više od 10 godina, pa kao kak su nekad najavljivali kao a sada nam dolaze i onda ono ismijavanje u stvari. Ja, bilo je i ove godine. Pa nije ni ove godine bilo najgore do sad zapravo. Da, tako nešto. Uglavnom ima to neku povijest seže, nije bila uvijek možda nagrada za hip-hop, ali uvijek se nekako provlačio možda kao kroz neki nastup ili to i onda je uvijek, kažem ono, mislim da je Branko Uvodić bio u tom klipu, on je bio naj ono... Sad nam dolaze neki deški koji će skakat u popoznici, kao naš, pa onda neke rime su se bacale, nešto. Tako ove godine je bilo, ono, tako to tim je onda neko vjerojatno izvuko iz povijesti snimke i to. Ove godine je baš onaj, oni boomerski, odnos hipa, hopa, ono, i onda gledaš i kao dajte, ono, prošlo je koliko godina već, kao... Ne samo to, brate, vodeći žan glazbeni u svijetu, a bome i u Hrvatskoj već. Pa ne, pa i u Hrvatskoj, mislim, i Vojko je rekao, i ja dijelim mišljenje kao Grša je mogao dobiti bar jednu ono nagradu, na top billboardu je... Frende, ko u Hrvatskoj prošle godine imao veće gledanost od njega? Niko. Ja mislim da je Mama Mija broj 1 u vjeru. A i ova zadnja stvar sa Mijač mu je ono u top billboardu već koliko tjedana, ono, na prvom mjestu. To je ova fantazija. Ja mislim da je, kakav gori, razumiš, i uopće ono... Oni to ne doživljavaju, to je totalno, to je skroz drugi svijet nego šta mi mislimo, jel? Mi smo, kao taj rap i sve to, mi smo nekako, ajmo reći DIY, ono, jel, moment. To je totalno okačeno od cilog tog Porin, te neke, ajmo ih nazvati elite, jel? Oni nemaju pojma šta se događa, ono. Da. Oni dođu na stage i plaću, no, već koliko godina samo se plaće, suze, i kao to je muzika, jel, ono. Da te ne zna čovjek, rekao bi ono da... Da si ogorčen, kao... A nije, nisam ogorčen, mislim, ali ja šta bi ogorčen, dobija sam Porina. Da, ti si dobio, da, te briga, da, ti si dobio. Govorim kako je, mislim... Ne, slažem se, kaj nače, slažem se, a... Koliko već godina se na to, evo ti Eurosong, kad šaljemo svoje izvođače, šaljemo ono, evo, ovaj Baby Lezanja je kao neko osvježenje, ali i Let 3 šta su bili zadnji put. Ali do sad smo slali non stop neki likovi plaću, non stop ista pjesma, nekog je neka cura ostavila i tu je neka tuga i ljubav. I ono, anđeo krila imaju na leđima i kad dajte više. I rekli bi dječaci, Splitski festival, Splitska tuga, sili smo na mol da se možemo rugati. E, pa to je to, to je doslovno to, to je ono na Mateušku sidnemo i onda slušaš tamo i gledaš ono, jel stvarno... Ekipa koja nije bila u Splitu, doslovno, Mateuška i mol koji drito gleda na prokurative gdje se održava festival, da. Tako da, ono, to je od uvijek bilo tako i onda, ono, ne znam, evo, čak i mala Mijač, ono, koja radi taj neki haus i to nešto, to je sve levelima iznad ovih. Ja ne znam di sam bija, ne znam, gledao sam neki srpski program ili nešto bilo i puštaju našu muziku, znači Gršu i Mijači i sve to kao vrti se uredno, popularna glazba, prvo mjesto na top ljestvici, drugo je naš, ono kao i gledaš di ovi žive kao, jel, oni čuju uopće šta izlazi u Hrvatskoj ili samo imaju taj neki svoj krug ekipe i daju si besebni, to je to, ono. To sam već rekao u jednom podcastu, pa evo sad ću iskoristiti priliku baš to. Bio sam u Beogradu pred par tjedana, izašao sam za vikend u klub, 5 gršinih stvari su puštali u klubu i to, znači, klub gori, šank, ljudi se vješaju i isključivo grše, ništa drugo. Mislim da je samo još Jackie Johnny bio. Da, Jackie Johnny. Ali 5 gršinih top stvari. Ludilo, no svaki pola sata uredno ide Grše. To je to, ne? Pa kao sjevate. I super, jer inače je uvijek obrnuto. Uvijek kod nas puštaju njih. Da. I onda je ovo fakat ono... Nama je sad u Zapad bazi stojimo u beku i ono DJ pušta Dalmatinacom, ono, i svi pivaju. Da, svi kao, čuješ publiku, Dalmatinacom, ovako što se događa. A dobro, evo, lijepo mi je čuo da, ono, bar kako ništa drugo, kroz muziku da se to neko, nazovimo, bratstvo i nekakva tolerancija da ono ide, jer fakat... Jedinstvo, brate. Da, bratstvo i tolerancija, ajmo biti regularno skroz, bratstvo i jedinstvo. To si ti rekao. Ja sam pokušao izbjeći, ali vrati mi ga ono, često, poz. Pa slažem se i ful mi je drago vije da se to dešava na taj način na koji se dešava, baš je onak nekako... Long time in the making, ali kao nek se dešava to i sa Gršetom i sa tom da se te brojke, da je to ono, kojiš, ali je nevjerojatno bilo, baš to kad je bilo to sa Porine. Jesi siguran ti, brate, da je Grše nominiran? Ja mislim da Grše nije bio nominiran. Grša je ove godine dobija za najbolju kolaboraciju sa Mijač. Sa Mijač, ali on nije bio nominiran za album godine ili stvar godine. Ove godine... Nije. I znam da nigdje nije tipa Mama Mia bila nominirana, pričali smo čak i na podcastu bili, a Plazibat je okačio story, jedan post, ja mislim da je story zapravo bio, gdje je kao, aj mi objasnite kak, i sad je on tu, ono... Pa mi smo rekli u intervju, čak nakon Porina, Vojko je rekao kao ono da ne može vjerovati da Grše nije bar nominiran. Pa da. Ali prvenstveno kao koliko god kao u nekim situacijama, možda kad je to blizu ili kad je nešto, kad su neke brojke, ali kad je on tu frende pomenu, sve sa estrade, ono, on ima koliko, 25 miliona pregleda, a drugi najbliži je imao tipa vidim 5 ili tako, znači on to je 5 puta više, ono kao, znaš kao ti imaš fakat puno, kao 5 miliona, ali ovo je 5 puta više, ono kao. Mislim, gledaj, ono, možeš misliti šta god hoćeš o njegove muzici i šta on radi, sve to, ali on je pobjedio, jel? On je pobjedio, Preša igricu, jel? Ja ne znam koja druga hrvatska stvar ima toliko viewza, ikad ono. Oči kurac ima manje, ali tako? 17, 15, 17. 25 miliona, brate, nije znaš. Mislim da nema 25, mislim da nema, ali mislim da je drugo, da. Eto, čak i da oči kurac ima toliko, opet gledaš ono, ne znam, Lidiju Bačić i ne znam, usporedi sve te neke, oni nemaju približno. Možda Severina. Ona je imala jedno vrijeme, da. Možda Severina, je. Ne, ona ima sigurno čak i više. Da. Ja mislim da ova sa Đalom ima i 50, možda i više. Ministarke, ona s njima isto ima jedno 75 ili su čiteljicama, s kim već ima. Ima par, dobro, da, ali recimo je, nema ali nema u zadnjih pa 2-3 godine nema ni približno. Grša svaku koju baci je bezobrazno puno brojeva. Baš bezobrazno je. Da, baš ono, ali kao nevjerojatno, ne, i da to hip-hop i takav hip-hop, nazovimo ga, čak i te njegove komercijalnije pjesme su onak malo tvrđe, nije da, ono, znaš, nije ono, ajde sad, nebitno, ali znaš što hoću reći, nije ono, nije ta sim muzika, ta ono full nježna ljubavna, nego frajer to na najtvrđi način, mogući način, ono, da, ono, lik ono pjeva kak su oni, curamo, ženamo, sve jedno, nebitno, savršeni par s onim svojim hrapavim glasom, znaš ono, to je to, to je to, pred ono, u Italiji Lamborghini ima i sranja, to je to, i drago mi je ko ono, kolegi, znaš ono, i spektatoru čisto vidje to, baš mi je lijepo vidje ovoga, ali dobro, moramo napomenuti, fakat, mislim, pomeli ste opet ove godine, ali mislim i ok, osim samih nastupa kao dokaz da je to sve ono nevjerojatno, brojke su odlične, sve je odlično, spotovi, mislim da ste isto sa Rinom, to ste ono magistrirali, fakat ono, tako da kak si ti općenito, me zanima kak si ti zadovoljan, pošto si radio na zvuku jako puno sa tim cjelokupnim projektom. Pa, aj, meni je uvijek drago kad neko uspije, pogotovo kad neko od mojih uspije, jel? Znaš, meni nema nja ono neko, a zašto ovaj uspija, Uspija je super, svaka mu čast, želim najbolje svima u životu, a tek kad je neko oko mojih, tipa Vojko ili tako to, onda mi je još ekstra draže, jel, ono, super mi je i drago mi je što sam dio toga uopće, šta ljudi prepoznaju. Tu i tamo, ono, kao odem u dućan, pa mi neko kaže, ej, di si vrh, to mi je kao, ono, još, razveseli me kao, to ti je vrh kad ti neko kaže, di si vrh. Razveseli me i tako to, tako da, ono, sve je pozitivno, sve je, nemam se čemu žaliti. Pa dobro, pa to je fakat lijepo, ono, i full skladno djelujete i dobro i sve to, ono, nekako baš kako treba ići, nemam pojma. I na, kažem, na nastupima isto to izgleda jako zanimljivo i kad ti uđeš u svoju zonu pa se tam skidaš, pošto si ovak ko slikovnica, ovoga, za sve ljude, ne vidite sad ovo tu na kamerama, ali čovjek je upravo cijela leđa radio, ovoga, još dobro tolerira bol, evo te, ali zapravo ga ne boli. Naslonjen je cijelo vrijeme. Naslonjen je cijelo vrijeme. Da, baš je na leđima. A da, ima ovaj, da ga... Da, piva pomaže. Da, kak se kaže, kak sam glup, olakate, anesteziju, evo, ovoga. Da, morao malo bi i to prokomentirao, ovoga, jer si isto onako dosta specifičan fizički, nije da u Hrvatskoj se to prečesto vidi, iako puno više nego prije, ali ovoga, pa ne znam, malo je reći da voliš tetovaže, jel? Ne, obožavam, meni je, ja kad sam bio mali, bio sam ono, a kad odrastem bit ću cijeli tetoviran i to je meni ono, bio sam neki, počeo sam s jednom, pa je prešao na drugu, pa je prešao na treću. A je li to nekako krenuo ono šta telka, stelke? A to je ta metal, jelka, kultura neka i meni je to bilo ono, a bit ću cijeli stetoviran i to je meni bio hype uvijek. I onda je prešlo s jedne na drugu, pa na treću i onda je to sad doslovno postalo kao jedan put mjesečno, lagano kad neko ode na masažu, ja tako odem da me izbode malo, iskrvari i onda sam ja miran i sretan i sve super kao. Svakom njegov porok, kak bi se reklo ovoga. A kako ti inače spika s tetovažama, jel voliš ovoga da imaju neko značenje vezano za tebe, za život tvoj ili nekako više onako s artističke strane da lijepo izgleda? Meni više to lijepo izgleda i to je to. Imam taj neki stil koji mi kao paše mi, volim vidit nešto što mi dobro izgleda i onda kažem, evo stavi to na mene, ali čak i ne to, nego ja uvijek dam tatu artistu motiv i šta bi ja tija i onda, pošto idem kod artista kojima vjerujem i kojim zna da dobro rade i samo im prepustim. Kaj ja bi tija da mi ovo bude motiv i onda oni samo krenu i ja to pustim. Aha, ono daš im slobodne ruke. Da, nema ono sad mi ovo, ne mogu mi ovo. Da, oprilike šta bih htio, ali neko oni ovo, pa dobro, odlično. A jesi cijeli stetoviran? Da. Ozbiljno? Jedino nisu ovdje, butine i to i rebra kao. Ali prsa, leđa, evo vrat, bit će još malo na vratu, ruke, noge. Gdje je najviše boljelo? Ovdje, pleksus. Ozbiljno? Tu me satralo, tu, ajme majko, tu i koljeno. Da, malo sam imao, da, ali nije mene, koljeno, a? Koljeno isto bilo. Rebra si rekao nemaš, a tu ovo... O, ništa, ruke, ono, apsolutno ništa, to mi bilo, easy peasy. Vrat isto, ko da me olovkom crtalo. Ozbiljno, ali vrat meni izgleda bolno, jebote. Ništa, možda ovdje izad malo zaboli neka tupa bol, ali ovdje ispred, apsolutno ništa nisam osjetio. Nema me zabavljeno. A ovoga, mislim, ono, pošto smo mi svi Hrvati, jebi ga i... iz konzervativnih sredina i ti si isto onak malo dole, ne? Da. I to, kakva je bila situacija sa tetovažama, znaš ono, jel ti bilo strah kako ćeš se zaposliti ili šta? Zato si IT-u, jel da? Da, zato sam IT-u. Ja sam ovaj posao koji već radim na 5 godina, ja sam njih odmah pitao, jel vama smeta, šta ja ovako izgledam, oni su rekli samo radi dobro posao i sve okej. A jesi radio kad šta, osim toga, ono, neki, ne znam... Je, radio sam, ali nije im to... Nikad bio problem previše. Super jebate, to inače... Jel doma, jesu starci onako mi dođeš iz... A nije, stara je hippie, stari je isto ono neki rocker, ono tako da ono... Nije im bilo drago, jel, kao ono, zašto si to radiš kao tijela, ali ono, nije sad da je bilo ono, a ne smiješ dođe. Moj stari je meni uvijek govorio da ako dođem istetoviran i to da ćemo izbaciti iz kuće, i onda sad ovoga zadnje, kad sam tu ruku istetovirao, evo već 2 mjeseca dolazim kak je toplo, čovjek nije skužio uopće da sam istetovirao. Tako je meni isto stari rekao, pa sam ja čekao 39. rođendan za prvu tetovažu. Čisto ovo zlu ne trebalo. Kad već ne živiš njim. Da, tako je, da. A usput da pitam, jel znaš otprilike broj tetovaža koje imaš na sebi? Ima ih maso, ali dosta su ih velika. Ne znam, prestao sam brojat nakon 5. ono. Dobro, ali negdje sam pročitao da ih nemaš sad ono nevjerojatno puno, nego da su kao velike. Pa ima dosta velikih, ali sad nije to, ne volim ja kad je ono masu malih i sve to, jel? Čak, ako ima neke male, pokušavam ih spojiti to da bude sve nekako dio nečega. A čekaj, a... Znam samo da imam tipa 7-8 noževa na sebi, to je to. Ne znam zašto, ali noževi mi super izgledaju. Ozbiljno. Nećeš ono ko 21 Savage, Isa Knife i to, nećeš. Ništa, ovdje po faci ništa, to mi je. Jako mi se, ono, primamljuje me ovdje nešto udriti, jel, kao, ali mislim da neću ništa po faci. Ja sam imao jedno vrijeme, jednu užasnu glupu fazu gdje sam si htio tu ovak križi stetovirati. Hvala Bogu da sam samo glup bio jer ono, stvarno, ne znam kak bi to shendlao. Znaš, treba će ići po djecu u školu jednom, znaš, pa ono, možeš staviti dolčevit i rukavice, ali ne možeš facu pokriti, ne možeš u ski masku doći po djete u školu. Ali ono, nekad ono, jel misliš da postoji šansa da će, mislim, teško sad jebi ga, jel, ali da postoji šansa da će se desiti da neku tetovažu požališ ono? Pa, već, mene ti općenito baš i nije briga, ono, ja ti ono, jedan je život, jel? Ma je, brate, da, sve si nešto po zadnje razmišljam, da si možda prekrijem ovog Pabla Escobara na nozi, da možda i nije bio najbolja odluka. Ma, to ti je. Ja sam mislio, ljudi će me gledati ovako, ljudi će me gledati onako, ali ti ljudi koji te gledaju tako i onako ne vidiš nikad u životu više i tu su prolaznici neki i šta te briga kao. A čekaj, jedno možda trik pitanje, a jel se sjećaš prve tetovaže svoje? Ja mislim da se sjećam, ja te. To je ovo. Ujebam. To je prva bila. To je do koljena, ili? Je, do koljena. Na drugoj mi je koljena. Hrabro. Ali volim ja kaj je masu crne, kaj baš kaj ga se zacrni. Onda ti se sviđa ova nova od MGK-a, Machine Gun Kelly-a, jesi to vidio? Možda jesam, možda nije. Znači, odavdje, to tipa... tu, samo crno. To jebeni su mi ti momenti. A meni baš nije, da. Meni imaš te momente gdje ti ekipa udre skroz crno i onda ti sa bijelom priko toga tetoviraju motive, to mi je isto jebena baza. Pa to bi moglo biti dobro, da. To bi moglo biti neka od sljedećih, a? To je, čak razmišljam. Jedan plan. A čekaj, leđa su ti puna, sad si radio leđa. Još uvijek se rade, imaš par termina. A prsa, ovo je prednji dio? Prsa imam tu i ima na stomaku, jel? Aha, tag life. Da, nije. Judgment piše, judgment. Judgment? Aha, okej. Ok, fair. Pa dobro, da, voliš to, to ti je taj neki, dobro ti stoji fakat u sve to i uvijek mi je bilo zanimljivo vidjeti na tim društvenim mrežama kad vrtiš u elementu i bez majice i to voliš pokazati jebi ga. A to je samo na Vojkovim koncertima bez majice jer ono... A na svojim gažama i to? Ne, na svojima sam uredan kao sve, drugčije je džir, jel kao... A dobro, kad se Vojko skine glupo je da se obučim, da. Tu i trebam tu biti malo showman više, jel kao, nego što sam kao DJ, jel. Tako da, kao malo skine se pa onda... A i uglavnom bude ono negdje prevruće pa se skineš jer ne možeš podniti. Jasno. Znaš što sam te htio pitati, a preskočili smo malo, sad malu digresiju bacam, ali bio je neki projekt koji si radio, Neonka. Neonka, sa Vukom Rebenom. To si radio sa Vukom, jel da? Da. Kako je došlo, koja je to situacija bila? Pa bila je situacija to što obojica volimo tu neku 80s synth muziku i htjeli smo to spojiti nekako sa trepom, ono. Dobro, jesi zadovoljan kako je ispalo to? Pa sad bi možda zvuk malo bolje napravio, ali vraćamo se na... To je kao malo samo kritično, ali što se tiče ideji, što se tiče bitova, neki su mi danas su mi jebeni. Ozbiljno? Neki su mi jebeni, tipa sa Hilsonom OK, ta gori danas stvar i to čak mislim napraviti neki kao malo moderniji 80s synthwave remix. Ovaj gdje su gostovali High Five i 33 banda, ima par njih koji su baš dobri jer uglavnom svi ti bitovi, velika većina tih bitova je nastala to što sam ih ja odsvirao na instrumentima, nisu preko kompa rađeni. Okay. Nego synth, ritam mašina i snimanje, jel? Zato mi je to drago i zato mi je kao, ima neki koji mi se danas su mi kao odlični bitovi. Da. Tako da, to je bilo više za moj gušt idemo napraviti kao... A kako si zadovoljan sve u svemu tim projektom, to jest više njegovim feedbackom ljudi i to? I koja je na kraju Vukova reakcija? Pa meni je super sve to, njemu se isto to svidjelo i to je najbitnije. Više smo išli to raditi za sebe, jer nismo mi tu išli sad ciljat da ćemo imati koncerte i da ćemo ne znam šta raditi. Više je to bilo kao, ajmo taj neki vibe koji imamo, izbaciti ga kao. Čisto da se radi nešto, čisto da tu nešto da se napravi i to je to. A jeste duže neko vrijeme radili na tom ili nekako to išlo spontano? Pa radilo se kao imalo je u planu, ali bilo je u biti najduže što se radilo tu je se čekat goste da snime. Aha, jer ima dosta gosti. Da, ima dosta, ima iz 33 banda, ima ovi iz Backflasha, pardon, iz Kardeža, tako da to se kao dosta čekalo, ali što se tiče bitova, to je poprilično brzo išlo. Kažem ti, ja sam baš napraviti nešto da ne diram baš previše kompjuter, jel? Da je sve ritam mašina, ima sam u Korga Walk Beats, ima one bubnjeve na pedove, mini novu Novation, Chaos Pad i onda se to lagano sviralo, snimalo i onda se kao zvuk, jedino se zvuk, jel, radija preko kompa i to. Super, lokali, i to. A jesi još uvijek kao aktivan baš u produkciji što se tiče kao bitova? Ja radim, ja to sam sebi radim i onda ako hoću nekom poslati da mi repa kao volja bi da odrepaš nešto na tome, ima još tu bitova koji se čekaju da se dovrši. Radim na nekom svom eksperimentalnom albumu već masu, ali to je zato što se radi, jel, samokritičnost kao smo malo prije rekli. Pa se vrati, pa popravi, navodno, nadam se da ću ga ove godine dovršiti, izbaciti, ali to je baš eksperimentalni moment, nije baš nešto klubski orijentiran. Imam bitova s Vojkom, imam bitova sa masu repera koji stoje tu i čekaju da ih dovršim i da ih izbacim. I uglavnom, ne znam, jedino mi je problem, lakše mi je puno kad imam vokal i onda ja napravim beat preko toga, jel? Tipa, ne znam, kad sam High Five uradio remikse neke, to mi ima njihove vokale i onda ja mogu po vokalu raditi beat i mogu kao nekako slobodnije raditi. Ovako kad radim beat, nemam, pošto nisam reper, nemam taj kako bi mogao repat na to, jel? Vojko kad radi beat, on točno radi beat po tome tekstu kako bi on mogao odrepa, on zna šta radi, jel? Ja idem naslipo i onda ako neki reper upadne, ako ne, naš, Tako da mi je lakše kad imam vokal, a onda ja mogu sa tim šta god treba, A jel svoj taj projekt koji radiš, koji je... Ko zna kad ćemo ga dočekati, ali jel to radiš isto vokalno? Ili samo... Ništa vokali. Samo produkcija i gosti, producenti. Aha. Znači, uopće vokala neće biti od nikog. Ne, možda jedna stvar ima neki vokal, ali... Ne, pardon, dvi. Ali da neko repa, da ne nešto... Ne, ima ovi Magugu, ima na jednoj stvari u biti samo. Ko? Magugu. On ti je iz UK-a, on ima taj pigeon rap se zove. Pigeon rap, kao golub? Imaš taj pigeon British, koji te kao miješaju na nekog afričkog i britanskog. I oni ti, ono, pišu ti riječi kako se čitaju, imaju taj neki naglasak. I lik ima jako dubok glas i prebolestan je ono. Tako da to ćeš provjeri, Magugu se zove. Magugu, baš se tak piše. Magugu, zajedno sve kao. O jebote. Jebeni lik je ono budućnosti. Ozbiljno. Na jedan od dubljih vokala ikad i ima vibe, jel? Više je to neki... A ne bi čak ni tako nazval, više neki dancehall nego što je rap i trap, ali on repa kao i ono... I taj ima taj neki čudni naglasak i to je bolesno kao. Super, ajde, baš ću provjeriti Magugua da vidimo di smo, šta smo. Sad kad si spomenuo budućnost i to kak vi sad ono radite i dosta ste u kombinacijama i sa Jemom i... Nastupate uglavnom i eto, i gostujete i, mislim, prvenstveno Vojko, ali ja vas shvaćam ko tim nekako, ono i to. Kak komentiraš današnju muziku tih mladih artista koji dolaze i jel ima neko možda koga bi izdvojio iz toga, pošto znam da ti voliš, sam si rekao, malo drugčije, malo čudnije, malo ono, a mislim da muzika kod nas, pogotovo ova urbana, nikad drugčija ni čudnija nije bila, tak da... Pa evo, na primjer, sad ovo što je Bore izbacio ovu zadnju stvar koja je garaž, to mi je bomba, da se neko usudija na neki garaž repat, to mi je jebeno... North Face, to mi je super, to me jako oduševilo. Mali Bugs, i cijela ta ekipa oko Bore, Peki i Bugs, oni kao baš imaju taj neki... malo je ono energičniji vibe i nije sve ono usporeno i sporo. Podočnjaci su mi super, oni znaju ono repat na house, na UK garage i tako drum and bass i tako te stvari. Tako da mi je super mi je vidjeti da se ne stoji na istom mjestu, nego da se lagano pomiče, da ljudi idu eksperimentirati sa drugom muzikom, da nije samo ono formulejk, jedno te isto. A tipa što se tiče ovog nekog s čim si krenuo, malta ne, u ovim vodama nekakvog to klasičnijeg, tvrđeg trepa ili nešto, ili jesi uspio ubrat šta ili... Pa ne, što se tiče ono tvrdece, tu mi je ono 30-ta zona, uvijek ja obožavam Šina, Šin mi je ono... Vokal, jeli... Ja kad njega i ko osobu i ko vokala, on mi je ono, uvijek mi ga je drago vidjeti čut. On mi je ono... On mi je oni su mi kao, ne znam, nekako ono, pojam tvrdoga, ono. Da, pa je. Oni su meni danas pojam tvrdoga, ono. Pa danas svakako, da. Ne znam ko je tvrđi od njih, ono. Kad čuješ ono, usereš se, jel, razumiješ. A dobro, da, mislim, Grša je imao tih isto par momenata. Je, ima i Grša, ali Grša je više malo ne znam kao da ga nazovem, nekako kao... Klubski Balkan džir, to je to. Pa dobro, ali ne znam, tipa Badr Hari, ok, čak to su klasici. Jako taj, pa i čak sa zonom pjesma je jako ono... Da, ali ono, kao sami najtvrđi, ja mislim da su mi ono 30-ta zona, ne znam da sam upratio da je neko nov, a da je jako tvrd. Od novih, ne znam kao bi to nazvao, ono, oni Noti Limun mi je ok. Da. Ko još ima Space Noxy i tako to, ono... Space Noxy? Ja mislim da on iz Novog Sada ili nešto tako, ne usi. Bome nisam čuo. Tako, to je nešto kao novi, kao šta ono, pratim. Jer ima previše toga je postalo, ono, znaš, samo se pojaviš jedan dan na koncertu i bude ono, neko i bude kao šta je ovo, ko je ovo, ne moš više ni toliko pratiti i gledati, istraživati, jer ima toliko muzike, treba upratiti stranu muziku, treba upratiti novu stranu muziku, od metala, drum and bassa, repa, sve, ono... Dobro, ti si dosta si aktualan i aktivan zapravo u drum and bassu, jel? Da. Mislim, koliko je on zapravo razvijen kod nas? Jer znam da je jedno vrijeme isto bilo ono moment gdje je ono... Da. DMB gorio, jevi ga... I onda je samo nestalo. Ali pretpostavljam da se dešava još uvijek tu i tamo nešto. Da, dešava se, ima ovaj Membrane Festival na ono, kojem gostujem, koji sam više ono... prijatelj nego gost na tom festivalu koji je na Martinskoj kod Šibenika. Ovako da ima partija, tu i tamo se zna dogoditi to i DNB, Drop ekipa, Penthouse Drum and Bass, u Osijeku gori ekipa, Minimalist Sane i ta njihov džir. Ima nešto, ali kad nije više to toliko, jel? To je sad vratilo se u nekakav underground. Ali šta se tiče same muzike, kao drum and bass nikad nije bija rašireniji, nikad nije bija raznovrsniji, ima ono milijun podžanrova, ono, samo se razvija se i širi se. Moram priznati, fakat ne kužim, ni najmanje, ono, baš uopće nisam upućen. Da, postaje jako razvijen i sve to, samo eto kao i, ono, house i techno će uvijek prevladavati, ono, po tim stvarima, šta se tiče clubbinga, tako da, ono, ljude treba naučiti, jel? Ja sam isto tako... Kad sam počeo raditi u Kocki, mi smo počeli raditi taj drum and bass party, karantena se zvao. Nama je trebalo 5 godina da bi uopće mogli računati na 300 ljudi, jel? A dobro, da. Razumiješ? I onda još 15 godina ono, da bi došli do neke ono, brojke tipa 500, jel? Ili tako nešto, ali treba samo radit. Niko ne dođe, radiš. Nema odustajanja. Čim ti odustaneš, čim ti napraviš pauzu, sve to što si do sad radio nestane. I onda ono, samo trebaš 9 to 5, davat svoje pare DJ-u ako propadne party, razumiješ i tako to. Bar smo to prošli, ako niš drugo jevi ga, tako da ono, ali dobro, eto, nekakvi rezultati se jesu ostvarili i nešto je ovoga... Pa je, sa mislim, i ove i one strane, jel? Mislim, ono, bitno mi je da radim šta u čemu guštam, da ne radim to, ja bi sam sebe i to bi bilo... Da. Tako da, ono, nije meni sad tu nešto, da želim ja biti nešto slavan ili da se poznatim nešto, meni, ono, ja želim samo raditi šta mi je zabavno raditi, onaj moment kad meni to prestane biti zabavno, ja počnem neku nervozu osjećati i ne da mi se uopće ulaziti u... Ne da mi se uopće pomisliti baj stvarima koje me ne zanimaju. A dobro, realno malo smo sad već svi prestari za to. Ne moš više fakat hendlat masu stvari kad si prije samo 2 godine možda mogao, fakat sad je već ono kaos. Ne, kažem, ja sam, zadnji party koji sam organizirao u Kocki je bio 2015. ja mislim, tako negdje, tu sam rekao ne mogu više kao. Ne mogu se više baviti organizacijom, dosta je bilo, previše stresa, nema više uživanja uopće. A jesi probao u Zagrebu kad raditi nešto? Ili? Ne, tad već sam poslije došao u Zagreb i sam odlučio da neću više ništa, jer stres je, to je meni stres, svaka čast organizatorima, ja im se klanjam, ja ne mogu, ja mislim da bi posjedija kad bi još jedan party organizirao, da bi počela kosa otpadati ili nešto tako. Pleti kosa stajala, da. A je, mislim, zajebano zanimanje. Je, zajebano, masu rizika, ono. Je, zajebano zanimanje, masu rizika i evo, baš kad smo oko toga, dragi naši, 14.6. Real Talk Fest radimo. Da, Real Talk Fest, kad pričamo kako je zajebano raditi to i koliko je stresa, dođite svi 14.6. u Bugalu, Vukovarska, nešto, ovoga, legendarni kultni klub, prvi ikad Real Talk Fest, osim moje malenkosti, naravno tu su još od izvođača i Banfica, i Gir, i Svana, i Zembo Latifa, i Showtime, i Zizi, i Riberi, i nemojte se ljutit kog nisam spomenuo jer nas je 20, pa kad sam se potrudio, naš program vodi domaćin, večeri vam je jedan jedini, nije slučajno majicu obuko, Dr. Oga. Brate, znaš me. Tako da evo, kad već pričamo čisto o stresu organizacije, dođite svi na fest. Imate na mojem profilu i na profilu podcasta online kupovina karata, također si kao naš gost pozvan, svi gosti koji su ikad gostovali na podcastu bit će pozvani, to mi je jedno, dva tjedna posla, jebi ga, ali dobro, radit ćemo na tome. Mala digresija koju sam morao iskoristiti, nemoj zamjeriti. Ok, znači s te strane ne bi se više baš bakčao u to, jer je i zajebano, stvarno je, ali nekako opet čovjek se vraća u to, znaš, ono, mislim, dođeš vjerojatno do evo ko ti sad. Ja sam isto doživio prije jedno, pa 6-7 godina, gdje sam ono stao jedno vrijeme, nisam više mogao ništa raditi, pa te opet onda malo primi, pa kao... Da, dobro, i meni je bilo s muzikom, ali sa ovim je bilo, ono, kažu ti, radio sam, ono, posao za minimalac i onda bi ono pola toga dao materi, pola toga bi ono trošio na organizaciju i ne bi jeo i bija sam nikakav, ima 55 kila i ne znam šta, samo ono kao treba scena, treba gura, treba radi, treba ovo, treba ono. Nakon 15 godina bude kao okej, kao... Ne treba više kao. Nek sad mlađi kao, ja volim mlađima ostaviti malo prostora. Treba scena, treba ovo, nakon 15 godina ne treba scena. Ne treba više ništa. Neka se malo mlađi bave time, neka mlađi organiziraju, neka mlađi nastupaju. Da, da. Ja sam sad stari Prdonja, ono koji je radio u domu mladih. Nisam bio mlad, tako da je ono bilo. Da, moram priznat da si me jako motivirao ovoga za event koji radim i da jedva čekam trebat sceni, trebat ovo ono, je, ali točno znam o čemu pričaš jer sam svako je 10 puta prestajao, fakat, i ovo mi je zadnji. Ok, ajde, ovo mi je zadnji i ovoga nikad nije bio zadnji. Koliko si zadnjih imao sad nabrojao puta, zato sada imaš prvi. Da, sad imam prvi, jer su svi ovi bili zadnji, ovo je sad prvi festival ikad. I to je uvijek ono, znaš, kao prvi festival ikad, uvijek nakon, kad imaš ono koncert, radiš ono, nakon 6 mjeseci, prvi put, nakon 8, prvi put u Zagrebu, nakon ovo ono. To su te što mi reperi volimo uvijek nekako uljepšati ovoga i zapakirati nešto. A zapravo ono, nikog nije briga, ali dobro, ovoga... Malo bi se vratio ovo što sam te pitao sad za, ajmo nazvat kolege i te mlade nade i sve ovo ono, da li si nekako, pošto si sam koji voli tak nešto drugčije, voli nešto raznovrsnije, da li si zadovoljan trenutnim, ajmo reći, stanjem na glazbenoj sceni kod nas? Pa općenito glazbeno ili kao rap, trap to? Pa ajmo jedno i drugo. Pa općenito glazbena scena kod nas je katastrofalna, jel? To je ono, mislim, stoji na mistu već 50 godina, ono, tu tamo se malo zvuk modernizira, ali isto je sranje, verzije, ono, Danijele Martinović, ono, i ove, kao se zove, Severine, samo se izmjenjuju imena i muzika stoji na mistu, a šta se tiče ove neke, kao bi nazvao, ono, ne bi samo rekao rap i trap, ima tu se počelo svašta, tu, kažem, lijepo mi je vidjeti da se to širi malo, da ne stoji na mjestu, da nije samo klasični trap beatovi, klasični rap beatovi, nego da se probaje, da se eksperimentira, da ima svakakvih likova i ljudi to vole, ljudi puše, ljudi rasprodaju ono tvornice, dom sportova i tako te stvari, već, tako da očito se nešto dobro radi, jel? A opet nije toliko, isto bi ja volio da se to malo da je još malo raznolikije, jel, uvijek može biti još raznolikije, uvijek još može biti više ono malo, ne mogu vjerovati, na primjer, da tipa, evo, Z++ mi je odličan, ali on je najbliži tome, da niko nije iskoristio ovi val vikenda, jel, i da nije neko došao napravio vikend šemu, ono, u Hrvatskoj, jel. Pa dobro, on, ja bi definitivno rekao da je on. Z++. To je, Z++ je najbliže tome. Da, u Srbiji klinac je jako to ono. To je najbliže tome, ali ima tih, na primjer, na općenito glazbenoj sceni, likovi koji znaju pivati sve to, ali ono, ne miču se s mjesta ono plakanja i tih stvari. Baš te bode to plakanje. A zato što je više, pun je kurac toga već ono koliko godina, ono 30 od mojih 40, slušam te... ljude koji samo cmizdrevate. Slušaš ti 40-a da ni ne znaš, da. Tako da ono, što se tiče općenito glazbene scene, katastrofalna je, a što se tiče ono ovoga šta Jem radi i okolo Jema i sve to, to gori ono. To je sve bolje i bolje i svaki put kad pomisli na ovo je kao malo zasićeno, pojavi se neko nov, koji ka raznese i bude bomba, ono. Odlično. Hvala ti na odgovoru, prije svega, i sad smo došli do jedne zajebane situacije, a to je jedna posebna rubrika Doktor pita! E, da, ja sam doktor. Pozdrav, doktore. I on te pita. Pozdrav svima, evo došli smo do ove već neizostavne rubrike zadnjih... Pa skoro cijelu sezonu bi ja rekao. Pa da, mislim, sad je to već ono... Sad je to već... Doj recept na kraju neki, ono. Kada je doktor pita, evo. Šta god trebaš, riješit ćemo. Ovako, moje pitanje je, možeš li se odlučiti, uživaš li više u studijskom ambijentu ili više voliš live nastupe? U studio, definitivno. Ozbiljno? Studio, definitivno. O jebote, ne bi nikad rekao, dobro pitanje, by the way, bravo. Studio, definitivno, tu sam sam sa sobom i mogu šta hoću. Live ne možeš šta hoćeš, jel? U studiju mogu sedi goli i radi muziku, ono. Kak si krenuo na Vojkovim nastupima, da. Kao ne vidi naš stol je tu, ne znam ja, da. Ne, ali, naš, u studiju si sam na svome, mogu raditi šta hoću, šta se tiče muzike, šta se tiče zvuka, mogu džemat, mogu producirat, mogu gledati YouTube, učit nešto novo, čitat nešto i... Na stage-u si malo je, koliko god je zabavno i koliko je god hajpa ekipa i sve to, malo ima tu dozu posla, jel? Aha, kao nekakvih, nazovimo obaveze, gdje moraš uvijek biti ono u nekakvom moodu, ne možeš sad doći baš ono i... Što je najbitnije, u studiju mogu na WC kad god doću, ono. E vidiš jebati, da, ono, vidiš jebate dobro, kak je to jebate, mislim, vaši setovi su dosta dugi. O, užasno je to, brate, šta ti jebati, to je užasno. Uvijek mora naći ono od nekog... Evoš neku bocu, nešto, pišeš neka... A nije, ono... Ili onako pozornici i to. Ma, ono, nađe se neka stvar koja malo duže traje, pa se, ono, zatrči se, ono, u backstage, ono, ili nešto tako. Ako nema WC u backstage, onda je, uff. Okej, pišat, ne? Onda se, pišat, ne, to je s tim drugim nemam problema. Blago tebi, brate. Pišanje mene, ono, jebe, zato što volim puno pit, pa onda, ono. A dobro, glazbenik si, znaš, bilo bi čudno. A vidiš, ne znam, ne bi rekao, ja sam nekako mislio da si više taj live tip, ono. Mislim, uvijek ono, dobro si volje, znaš, dok kad ovak vidi čovjek, baš je ono aktivan, rekao bi čovjek, jedva čekaš, ono, da... Ne, drago je meni nastupat, ali ako pitanje između studija, birat ću studija, ono. Bravo, zanimljivo. Doktore? Čekaj, ima sad. Da, hvala na odgovoru, evo, hvala i vama što pratite uredno i ovu rubriku Doktor pita. Vratit ćemo se na glavni stage u ovom studiju, a to su naša gospoda DJ Vrh i Matija. Hvala, Radomira. Hvala. Uvijek je opasan s pitanjima, ima ih u rukavu, vadi. Znaš što me zanima, ovako... Pošto se lagano bližimo kraju i sad kao postajemo malo ne toliko formalni. Zanima mi, izgledaš mi ovako kad te čovjek vidi to, jako mi je zanimljivo izgledaš. Kao zanimljiv čovjek, zanimljiva osoba. Šta, čime se baviš kad se ne baviš poslom i kad se ne baviš muzikom i to? U kojim se nekakvim sferama, šta te intrigira, šta te zabavlja? Video igrice i teretana. Opa. To su dvije stvari. Da, nešto si čak i streama, jel da? Da, streama sam, ali sam streaman, ima nešto igrica, ali uglavnom znam streama na Twitchu kao dok live muziku radim. Aha, muziku dok radiš. A igrice igram za svoj gušt, kao ono, dok igram, mozak mi je, ne znam kao da ti opišem, ali imam to stanje gdje mogu razmisliti o svemu. Automatski nekako igran, sve se to radi automatski, a u glavi je kao aha, ovaj problem ćemo riješiti ovako, ovaj problem ćemo riješiti onako i nekako je ko neka meditacija, a teretana i finska sauna, to mi je ono, ne mogu bez toga kao. No, evo. 3 puta tjedno u teretanu, ubit se od rada i onda u finsku saunu 15 minuti, radi sinusa i onda sam okej kao. Dobro, bravo, ajde. A koja igrica najviše voliš igrati? Helldivers 2. To je novija jedna igra. Ako ne znam, znaš valjda za film Starship Troopers. Aha. E, pa to samo je igrica, jel? Ideš i ubijaš kukce, ono, milion njih. I samo ih rešetaš i širiš demokraciju. To je to. Zanimljivo si ti to sve i posložio u glavi, da je to kao, ne? To je to, je. Tako da, eto, to znam igrat to i... Kažem ti, znači igrice, teretana i šetnje sa Dragonom, no to je isto jako bitno u životu, prošetat se bar sat vremena sa boljom polovicom, to mentalno spasi i smiri i sve. Slažem se, to je u zadnjih godinu dana nekakav zen, mali, ovoga i malo i zdravo je, ne? Da, jako zdravo je. Skupljenje koraka, jebiga i svega ovoga. Dobro, ja ti želim da ubiješ sve te kukce u tim igricama i da digneš koliko ciljaš, 120 kila, evo benča, ja ti to želim, možda si već iza stega. Blizu smo, ja ti. Da? A 80, ali nije 120, Pola ovoga što sad dižeš još, ali dobro, vjerujem u tebe, još malo, još koliko godina dana dedicationa, manje. Šta si rekao, manje? Ne, možda. Možda, dobro. Ja sam isto blizu 120, fali mi 0,1. Kao 12. Mene te brojke jebu u teretani, razumiješ, ja dođem i onda kao, digao sam toliko, onda seći ti ja moram kao dodat bar 5, znaš, ono, kao jebu me, valjda kao u igricama, kad igraš pa onda hoćeš high score. Tako je meni u teretani, ono, tako samo se forsam, ono, ne izgleda kao da mogu, ali... Žilav sam. Pa vidi se da si žilav, ali ne zgledaš ono loše, ono no homo, ne? Da. I sve kaj ide nakon toga. Da. Meni bude gušt, ona kao zareda malo teretana i onda mi trener na bench stavi 2 puta po 10. Da. I ja ono top i onda mi nema mjesec dana i onda dođe 2 puta po 5. I ja propadem, jedno kao pa reko ovu sam rečice iz Konzuma jebote. Sa temperaturom 40 se ide, ono, ako ne ode jedan put, sve propadne u vodu, ono. Ozbiljno? Ali nije onda kao nisi otišao jedan put, pa možeš ne otići drugi put. A dobro je, da, stvarno je tako, nekako si, nevjerojatno je kako si samo pravdaš u glavi. Ne trebam sad ovaj, radio sam sad, pa ne trebam... Ali evo, od ponedjeljka, to sam si već nekoliko puta napravio. Nema, 3 puta tjedno minimalno, ono, i to je to. Ako mi se još više vježba, onda ima doma, imam utege i ta... Bravo, pa super, da, pa... Zdrav život treba živjeti vječno jebate, šta ti je, bliže se brojka, treba vječno kao. Tako je, a i pogotovo vi ono malo konzistentni s tim vikendima radim i to jebi ga, frende, znaš. Zato je sauna jebate. Pa da, sauna da izađe sve iz tebe. Da, svi demoni i džavli da izađu. Da, nekad se zadrže, ali uglavnom da, nekoliko puta. Ok, Burki. Rubriku smo pitali, saznali smo više manje sve, došli smo do zadnjeg i jedinog skriptiranog pitanja u našem podcastu, a to je koji je endgame mladog vrha? Živit vječno je. Spreman odgovor, zato ide u teretanu, pođeš i trenira doma. Ozbiljno je li? Pa ono, to je sad cilj, šta više je ostati živ. Znaš, kad ti je ono prejebeno u životu, onda dolaze strahovi, hoće li to brzo završiti, tako te stvari, kad si sretan, sad je ono, još ka bliži se 40-ta, u 12. mjesec, tako da je... Ajde, imaš još, malo imaš pola godine. Znam, ima, ali kažem, kad se više diže brojka, nakon 30-te kad se počela diza brojka, onda je sad treba... Da, a neki ciljevi ono u životu, i glazba, i poslovno, i privatno, nešto što bih htio da i ono kažeš? Jedini cilj mi je biti sretan i to je to, nema nekakvih... Nebitno kojim putem, sada sam sretan, šta god bila, ono. I to je to. Život je kratak da se živciram i da trošim vrijeme na gluposti, tako da ako me veseli ručak neki sa familijom ili nešto, to se mora dogoditi, ono, ako me veseli, ne znam, šetnja sa boljom polovicom, to se mora dogoditi, tako te stvari, tako da... Šta je jedan jako lijep i jednostavan, konkretan odgovor. Budi sretan i biti dobar prema svima i to je to, ono. Evo, stvarno, u svoje i doktorovo ime želimo ti baš sreću u tome da budiš sretan. Opet kažem, čitajući po osmijehu ovoga, mislim da si na jako dobrom putu, ako ne već i na pinaklu toga ovoga, tako da eto, u naše ime sve najbolje i fakat sretno sa svim tim, jel? Hvala. Dragi naši, ovo je bio još jedan Real Talk podcast, sad smo rekli 121. po redu. 1-2-1. 1-2-1, jubilarni, jel? 1-2-1. 1-2-1, da. Hvala ti puno, Buraz, na dolasku. Hvala na pozivu, Dapače, hvala ti na ugodnom društvu i na dobroj priči i svašta nešto što smo naučili. Još jedno vas pozivamo 14.6. u Bugalu na Real Talk Fest, prvi ikad, dođite, nećete požaliti. Kani Doktor Oga sa vama u kući, vrh DJ, kako god, sve je dobro i pratite njega, kako je on rekao, i ajmo svi biti sretni. Ljubimo vas u oko i vidimo se. Ćao, ćao.